Dobar vam dan, dobro jutro, kako kome. Evo, posebno mi je zadovoljstvo što mogu otvoriti ovaj okrugli stol, današnji skup, koji se zajednički organizira u suradnji saborskih zastupnica iz 9 klubova zastupnika, okupljenih u neformalnu inicijativu zastupnice za jaču zaštitu žrtava seksualnog nasilja i autonomne ženske kuće Zagreb. Ovaj skup inicirala je Autonomna ženska kuća Zagreb ususret 16 dana aktivizma, odnosno uoči svjetske kampanje koja počinje 25. studenog, Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama, a završava 10. prosincom, Međunarodnim danom ljudskih prava. Ja bih posebno na ovom samom početku posebno zahvalila Kristini i Marini iz Autonomne ženske kuće, kao i Daliboru i Ljupki iz Hrvatskog sabora, iz mog ureda, koji su zaista dali velik doprinos kako bi tehnički organizirali današnji skup. Stoga evo koristim priliku i zahvaljujem. Ovdje sa mnom za stolom predsjedavajuće su dvije kolegice saborske zastupnice, Urša Raukar i Katica Glamuzina, ali sa mnom je ovdje i Kristina Mlikota iz Autonomne ženske kuće i mi ćemo danas voditi računa o tome da ovaj okrugli stol teče tehnički neometano, da svatko ima priliku sudjelovati u raspravi i da na kraju sublimiramo naše zaključke za koje vjerujem da će doprinijeti poboljšanju rješavanja pitanja kojim ćemo se danas baviti. Na samom početku dozvolite mi da pozdravim gospođu Helencu Pirnat-Dragičević, pravobraniteljicu za djecu, gospođu Miru Pekeč-Knežević, zamjenicu pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, gospođu Margaretu Mađarić sam imala namjeru pozdraviti, međutim otkazano je u zadnji tren njezin dolazak, znači državne tajnice iz Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Ali zbog toga s nama je gospođa pomoćnica ministra pravosuđa i uprave Vedrana Šimunđa Nikolić. Dobar vam dan. Dalje želim pozdraviti gospođu Sonju Žerjav, savjetnicu predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospođu Danijelu Dolenec, zamjenicu i izaslanicu gradonačelnika grada Zagreba Tomislava Tomaševića, gospođu Radu Borić, gradsku zastupnicu i izaslanicu predsjednika Gradske skupštine grada Zagreba Joška Klisovića i predsjednicu Povjerenstva za ravnopravnost spolova u gradu Zagrebu, i gospodina Mikela Iriza, mislim da se tako čita, on će nam se pridružiti, zamjenika veleposlanika Španjolske u Republici Hrvatskoj. Jednako tako, ne manje, kako bih rekla, zdušno, pozdravila bih sve predstavnike i predstavnice ostalih državnih institucija, ali posebno predstavnice i članice udruga koje su danas došle iz raznih dijelova Hrvatske. Pozdravila bih naravno i moje kolegice saborske zastupnice i predstavnike medija, te sve ostale sudionike i goste. Na samom uvodu ono što bih željela reći da je Konvencija Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, poznatija kao Istanbulska konvencija, prvi pravno obvezujući i sveobuhvatan međunarodni mehanizam za borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Konvencija se odnosi na čitav niz nasilnih i traumatizirajućih djela čije su žrtve u velikoj većini žene. Ta djela obuhvaćaju psihičko nasilje, uhođenje, tjelesno nasilje, seksualno nasilje uključujući i silovanje, prisilni brak, sakaćenje ženskih spolnih organa, prisilni pobačaj, prisilnu sterilizaciju i seksualno, odnosno spolno uznemiravanje. Istanbulska konvencija po prvi put donosi i međunarodnu definiciju nasilja u obitelji te tako označava sva djela tjelesnog, seksualnog, psihičkog ili ekonomskog nasilja koja se događaju u obitelji, u kućanstvu, između bivših ili sadašnjih bračnih drugova ili partnera, neovisno o tome dijeli li počinitelj ili je dijelio prebivalište sa žrtvom. Rad na konvenciji započeo je 2008. godine, prihvaćena je 2011. godine u Istanbulu, po čemu je konvencija i dobila ime, a stupila je na snagu 1. kolovoza 2014. godine, nakon što ju je ratificiralo 10 država članica Vijeća Europe.
Hrvatska je konvenciju potpisala 22. siječnja 2013. godine za vrijeme koalicijske vlade predvođene SDP-om, a ratificirala ju je 2018. godine za vrijeme ove vlade Andreja Plenkovića, odnosno prethodne vlade, kao 29. država članica Vijeća Europe. Države koje ratificiraju konvenciju obvezuju se između ostalog poduzeti konkretne mjere kako bi ojačale prevenciju od nasilja u obitelji prema ženama na način da provode medijske kampanje protiv nasilja, osiguraju usavršavanje stručnih osoba, podupiru suradnju s privatnim sektorom i nevladinim udrugama kako bi se poticalo uzajamno poštovanje među spolovima. Jednako tako, konvencija obvezuje države da poduzmu konkretne mjere kako bi ojačale prevenciju i zaštitu žrtve uz učinkovitije centre za potporu i savjetovanje žrtva nasilja, 24-satne telefonske linije, medicinske i forenzičke stručne timove, sigurne kuće te veće policijske ovlasti u postupanju prema počinitelju. Jednako tako trebala bi osigurati i mjere za progon počinitelja, jer konvencija predviđa da se istrage i sudski postupci u vezi sa svim oblicima nasilja provode bez nepotrebnih odgađanja i uz puno uvažavanje prava žrtve. Istanbulska konvencija, iako su mnogi manipulatorski otpori njenoj ratifikaciji u Hrvatskoj upravo time bili motivirani, ne uvodi nikakvu rodnu ideologiju, niti ih uvodi u nastavne programe, ne zahtijeva priznanje tzv. trećeg spola, ne sadrži nikakvu obvezu promjene definicije braka i ne promiče pobačaj. Istanbulska konvencija bavi se isključivo sprječavanjem i borbom protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji i u njoj su propisane obaveze vezano uz to, a mi smo se danas upravo okupili ovdje kako bismo upravo to i razmotrili. Što je Hrvatska učinila od ratificiranja konvencije do danas? Ispunjava li Hrvatska obveze na koje se obvezala ratifikacijom konvencije, te što treba učiniti kako bi se obveze koje proističu iz konvencije ispunile? Ako mi dopustite, samo ću se kratko osvrnuti na nekoliko podataka i činjenica. Svaka treća žena u Europskoj uniji doživjela je fizičko ili seksualno nasilje do svoje 15. godine života. Svaka druga žena doživjela je spolno uznemiravanje. Svaka peta žena doživjela je uhođenje. Svaka je 20. žena silovana. Uz porastu je i nasilje na internetu, posebno usmjereno na žene u javnom životu, kao što su novinarke i političarke. Svaka druga mlada žena doživjela je rodno uvjetovano nasilje na internetu. Žene doživljavaju i nasilje na radnom mjestu. Oko trećine žena u Europskoj uniji koje su se suočile sa spolnim uznemiravanjem doživjelo ga je na radnom mjestu. Hrvatska tu nažalost nije izuzetak i zastrašujući su podaci da je 2020. godine ubijeno 19 žena, 2021. 14 žena, a samo ove godine u prvih 10 mjeseci ubijeno je 13 žena. Zbog svega toga upravo je sada, više nego ikad, potrebno upregnuti sve mehanizme u implementaciju Istanbulske konvencije, jer je, kako vidimo, možda i zbog COVID pandemije, nasilje u obitelji eskaliralo. Ne samo možda, nego postoje istraživanja koja kažu da se i ova COVID pandemija, zatvorenost u svoje prostore, ali i ova inflacija koja negativno utječe na financijske i svake druge brige koje more svakodnevicu naših sugrađana zapravo dovela do jedne druge pandemije nakon pandemije COVID-a, to je pandemija nasilja. Moj zadatak danas bit će moderirati ovim okruglim stolom, a naše govornice kroz svoja će izlaganja obraditi pojedine segmente iz ove doista i dosta široke teme i to redom kako slijedi. Prvo, profesorica Zlata Đurđević s Pravnog fakulteta u Zagrebu govorit će o kršenju implementacijskih obveza Istanbulske konvencije kroz kazneno zakonodavstvo i pravosuđe. Nakon nje, gospođa Sanja Bezbradica-Jelavić, odvjetnica Autonomne ženske kuće Zagreb, govorit će o Istanbulskoj konvenciji na hrvatskim sudovima. Gospođa Nela Pamuković, koordinatorica Centra za žrtve rata Rosa, govorit će o seksualnom nasilju u ratu. Profesorica Snježana Vasiljević, također s Pravnog fakulteta u Zagrebu, govorit će o prijedlogu direktive Europskog parlamenta i Vijeća o suzbijanju nasilja nad ženama i u obitelji, te gospođa Anita Lauri-Korajlija, psihologinja Autonomne ženske kuće, govorit će o primjerima zlostavljanja žena od strane institucija te bivših partnera. Nakon ovih uvodnih izlaganja otvorit ćemo raspravu i za druge sudionike i sudionice, te vas molim da se za raspravu prijavljujete tijekom samog okruglog stola ispunjavanjem ovog prijavnog listića kojeg imate ovdje za stolom kod Kristine.
I moj je prijedlog da se nakon uvodnih izlaganja naših eminentnih i kompetentnih sugovornica i govornica na pojedina područja vezano za ovu temu, da se u pojedinačnim raspravama zadržimo na tome da rasprave ne budu duže od 3 minute, kako bismo u ova 3 sata koliko je predviđeno, odnosno u kojem imamo rezervirano ovu prostoriju, kako bi svi oni i sve one sudionice okruglog stola koje se žele uključiti mogli dobiti priliku dati svoj doprinos kroz raspravu. Nadam se da se slažemo. Da, ispričavam se, umjesto gospođe državne tajnice je s nama Margarete Mažarić, je gospođa Marija Barilić, ravnateljica uprave u Ministarstvu mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Nju nisam posebno na uvodu pozdravljala sam samo dužnosnice, a poslije sam pozdravila i sve predstavnike institucija. Evo, toliko uvodno, nadam se da smo pravila na neki način definirali. Ja bih zamolila stoga gospođu Zlatu Đurđević, profesoricu s Pravnog fakulteta, da izvoli doći za ovu govornicu kako bismo mogli krenuti sa okruglim stolom, a gospođi Zlati je pripala čast da ga na ovaj način sadržajni i otvori. Znači, kršenje implementacijskih obveza Istanbulske konvencije kroz kazneno zakonodavstvo i pravosuđe. Izvolite. Hvala lijepa. Evo, ja se zaista zahvaljujem Autonomnoj ženskoj kući što je opet uspjela organizirati okrugli stol nakon što smo prošle godine imali ovu pauzu, da je nastavila sa okruglim stolovima vezano za nasilje nad ženama u Republici Hrvatskoj, što je jedan zapravo od gorućih problema. Ja bih željela samo uvodno reći da je nasilje nad ženama najgori oblik kriminaliteta koji postoji u Republici Hrvatskoj. Znači, nema niti jednog oblika kriminaliteta koji je teži. Taj broj ubojstava žena i drugih teških tjelesnih ozljeda, zlostavljanja, maltretiranja zapravo ne postoji niti u jednom drugoj grani kriminaliteta. Mi svi govorimo zapravo i o terorizmu, organiziranom kriminalitetu, ali ako pogledate posljedice koje postoje od tih kaznenih djela, oni se ne mogu usporediti sa težinom kaznenih djela nasilja nad ženama. Dovoljno su za to bile samo ove brojke koje su rečene o broju ubijenih žena svake godine, od kojih je najveći broj ima oblik femicida unutar obiteljskog ili partnerskog nasilja. Tako da onda to zapravo govori i o nekom redoslijedu vrijednosti koji postoji u našem društvu, u kojem neke druge vrednote su daleko iznad života žene, zdravlja žene, integriteta njezinog fizičkog i psihičkog dobitka. To je možda posebno vidljivo, isto ću spomenuti jednu presudu koja je donesena u zadnje vrijeme vezano za kazneno djelo o imovini. Znači, mi smo imali presudu u kojoj je jedna mlada osoba zbog recidivizma, odnosno ponavljanje kaznenog djela imovinske prirode dobila 20 godina zatvora. Kakve su kazne za silovanja i za ubojstva žena svi znamo. Pa prema tome, evo, to zapravo govori o, kažem, ljestvici vrijednosti koje postoji, nažalost, u našem društvu. Drugo bih htjela reći da Hrvatsko udruženje za kaznene znanosti i praksu ove godine po prvi puta, a to udruženje postoji već 30 godina, organizira savjetovanje na temu nasilja nad ženama. Evo, kao što sam rekla, naravno to je jedan jako važan iskorak unaprijed, ali ako uzmete u obzir na zapravo to da je to najteži oblik kriminaliteta, onda se može postaviti pitanje zbog čega je to tako, s time da, evo, odmah kažem da dio odgovornosti snosim i sama, jer sam bila 4 godine predsjednica toga udruženja, međutim ne donosi odluku o temama predsjednica, nego upravni odbor. Tako da, evo, konačno smo napravili taj korak. Od 1. do 3.12. će biti to savjetovanje i bit će vrlo vrijedni zapravo referati sa istraživanjima od strane zapravo i pravosudnih dužnosnika, možda po prvi puta na ovakvom jednom savjetovanju. Evo, ja ću govoriti o nekim temama koji su vezani za primjenu Istanbulsku konvenciju, za koju smatram da Republika Hrvatska nije ispunila svoje obveze koje je imala.
Prvo, i to evo nažalost kako sam pisala prvu implementacijsku studiju vezano za Istanbulsku konvenciju, stvari se ponavljaju i neke od nedostataka koji su postojali tada i koji su se trebali ispraviti zapravo prilikom same ratifikacije nažalost nisu niti danas promijenjene. Prvo, znamo da je alternativno rješavanje sporova kada imamo nasilje nad ženama zabranjeno Istanbulskom konvencijom. Mi u tom aspektu smo ukinuli mirenje koje smo imali o Zakonu o državnom odvjetništvu, ali to je sve što smo učinili. Znači i dalje postoji mogućnost sporazumijevanja, istina uz pristanak žrtve, ali poanta je u tome da žrtva kada imate tu vrstu nasilja ne može dati svoj pristanak. Znamo da se radi o kaznenim djelima u kojima postoji neravnoteža u smislu dominacije i moći s jedne strane i s druge strane ranjivosti, nemoći i srama same žrtve. Prema tome, sporazumijevanje i pristanak ne bi trebao biti relevantan. To isto vrijedi i za kaznena djela u kojem državni odvjetnik odustane od kaznenog progona po načelu svrhovitosti do 5 godina, a znamo da brojna kaznena djela jesu do 5 godina vezana za nasilje u obitelji, a da ne govorimo zapravo o prekršajima u kojima bi trebalo biti zabranjeno sporazumijevanje. Znači ono što se traži se da bude progon po službenoj dužnosti, bez obzira na volju žrtve i da to bude zapravo postupak koji se vodi kontradiktorno ispred suda. Vi kad se radi o tim sporazumijevanjima, zapravo o tim vrstama konsenzualnih postupaka, zapravo ni ne dolazite do suda, a kad dođete, pred njim se ne izvode dokazi, nego on samo odobri ono što je dogovoreno između tužitelja i zapravo odvjetnika, odnosno žrtve. U tom smislu, kada je donesen ZKP, zapravo one izmjene i dopune iz 2013. godine, postojali su smjernice koje su tada navedene, smjernice Ministarstva pravosuđa, gdje je bilo izričito rečeno da će biti izbjegavano zbog Istanbulske konvencije ovo alternativno rješavanje sporova, međutim, evo, do danas to nije promijenjeno. Razlog je učinkovitost kaznenog progona, tako se lakše rješavaju predmeti, brže se rješavaju, a kakve to posljedice ima za žrtve i zapravo za prevenciju tih kaznenih djela svi znamo. Drugi veliki problem, evo, o kojem mislim da treba ukratko nešto reći, su dvostruka uhićenja. Mislim da se tu jednom radi o najtežim zapravo kršenjima konvencije, koji je nešto u padu, ali i dalje postoji. Evo, baš će na ovom savjetovanju biti jedno istraživanje provedeno od kolege Bonačića i Filipovića, koji su proveli istraživanje vezano za dvostruka uhićenja po pojedinim policijskim postajama u Republici Hrvatskoj. Ustanovljeno je recimo da u policijskoj postaji Centar i dalje 20% dvostrukih uhićenja. Konkretni slučajevi znače da kada se žrtva brani verbalno, čak verbalno, ne fizički, verbalno od počinitelja i uvrijedi ga, nakon što je on nju pretukao i zapravo fizički je ozlijedio, dolazi do dvostrukog uhićenja. To nama, naravno, ne samo da ne izgleda nemoralno i neljudski, nego moram reći da to ni sa kaznenog aspekta nije opravdano, zato što je u kaznenom pravu imate pravo na nužnu obranu i kod kaznenog djela ubojstva. Znači, u kaznenom pravu je moguće da ubijete drugu osobu, a da ne budete osuđeni. Jer onaj koji je u nužnoj obrani ne postoji samo kazneno djelo, prema tome dolazi do oslobođenja, donosi se oslobađajuća presuda. Međutim, kod ovih kaznenih djela jednostavno to ne vrijedi. Da bude situacija zapravo, i onda recimo jedan primjer iz prakse vam je da je, partnerici u autu lupao glavom od šajbu više puta, nakon toga mu je ona rekla majmune jedan i ne znam šta mu je već rekla. Oni su oboje ne samo uhićeni, odvedeni u istražni zatvor, nego su i osuđeni. Sad tu dolazimo do ove daljnje jedne teme, a to je da nažalost prekršajni sudovi ne funkcioniraju uopće što se tiče zaštite žena kada se radi o dvostrukim uhićenjima. Istraživanje pokazuje da svaki puta kada je policija učinila to dvostruko uhićenje i počinitelja i žrtvu, uvijek je došlo do vođenja kaznenog postupka i uvijek je došlo do osude. Znači da prekršajni sudovi
niti u jednom slučaju ne mijenjaju svoje stajalište, ne izvode nikakve dokaze, zapravo nemaju nikakve empatije, niti primjenjuju institute kaznenog prava koje postoje u odnosu na žrtve, nego uvijek osuđuju jednog i drugog. To je inače karakteristično za zapravo prekršajno zakonodavstvo, da se ne primjenjuju brojni instituti koji postoje u kaznenom pravu. Prema tome, ono što bi trebalo učiniti je kao u brojnim drugim državama, jer očito drugog izlaza nema. Naravno, jedno je edukacija koja se provodi, ali očito nedovoljno. A drugo je jednostavno zabraniti dvostruko uhićenja. Odrediti da policija prilikom uhićenja mora procijeniti tko je počinitelj. Pa ako i krivo procijeni, bit će manja zapravo pogreška. Bitno je u tom trenutku odvojiti žrtvu i počinitelja. Dvostruko uhićenja čak ni sprječava situacija kada imate djecu u obitelji. Ta djeca onda idu, osigurava im se skrb, ali i otac i majka se uhićuju. Evo, tako da, evo, ja sam to govorila prije 10 godina, sad ponovo to govorim, evo, zaista je žalosno da mi smo imali i okrugle stolove i neke javne istupe i obećanja da će se to promijeniti, ali nažalost ne mijenja se. Žrtve, znači, žrtve najtežih kaznenih djela unutar svoga doma bivaju ponovo viktimizirane od sustava i ne samo viktimizirane, nego i osuđene zato što su se usudile braniti. Znači, ono jedino što se traži od takve žrtve je da ne učini ništa. Znači, ona treba pustiti ili se maknuti ili otići. To se ne traži u kaznenom pravu. Znači, u kaznenom pravu, kao i kod najtežih kaznenih djela, evo imamo ovdje i stručnjakinja, znamo da se žrtva ima pravo braniti. Ali očito se žene nemaju pravo braniti. Drugo, što se tiče sankcija. Evo, bilo je dosta u javnosti rasprave o jednom sad kaznenom djelu silovanja koje je bilo vezano za olakotnu okolnost branitelja. Pa je to uzeto kao olakot. Evo, ja neću o tome govoriti. Ja sam pročitala u tu presudu i nešto me drugo šokiralo, što recimo nije bilo prepoznato u javnosti, a to je isto onda pitanje evo našeg mentaliteta i odnosa prema ženama i kaznene politike. Znači, imate kazneno djelo silovanja koje je zaplićeno kaznom od 1 do 10 godina. Taj slučaj je bio klasično kazneno djelo silovanja. Znači, žena je prolazila pokraj njega, on ju je sa silom uzeo, silovao je, to je sve trajalo 5 minuta i otišao. I to je bilo, mislim, nesporno. Znači, ništa nije bilo sporno. On je bio puno jači od nje, ona ništa, primijenio je silu i sve ostalo. Znači, sud je krenuo od minimalne kazne. Prva kazna koja mu je dana je 2 godine. A nakon toga je onda visoki kazneni to skinuo na 1,5 godinu. Pa kako je moguće ako je kazna za određeno kazneno djelo u kojem vi zapravo nemate ni tolekotnih ni otegotnih, krivnja je jasna, sve je dokazano. Zbog čega krećemo od minimalne kazne? Zašto ne krećemo od 5 godina, pa onda i kad bi mu se smanjilo, onda bi to... Znači, eto koliko vrijedi dostojanstvo i integritet žene, vrijedi toliko da je silovanje klasično kada je počinjeno, što se radi o jednom najtežih kaznenih djela. Ja nisam sigurno za represivno kazneno zakonodavstvo i nisam za američki sustav u kojem bi takav počinitelj dobio doživotnu kaznu zatvora. Jel? Ali evo, to dovoljno govori o intenciji kaznenog pravosuđa, pa čak kada imate zakone koje to omogućuju, da štiti dostojanstvo i integritet žena. Radilo se o načelniku općine, možda i ta okolnost je važna za ovu situaciju, znači... Kod kaznenih djela teških ubojstava žena, znači od bliskih osoba koji su i prije toga zlostavljane, kazna je vrlo stroga, ona je sada od 10 godina na više, međutim ono što je utvrđeno u jednom istraživanju koje će tamo biti isto evo, izloženo, znači na našem savjetovanju, a koje su radile profesorice iz Rijeke, Dalida Ritosa i Marise Belškorić, je da u svim slučajevima je primijenjeno institut ublažavanja kazne kada se radilo o pokušaju. Ja ću vam sad pročitati činjenični opis jednog pokušaja. Žrtvu je prvo hicem iz puške s leđa ustrijelio u području prsnog koša. Zatim je krenuo za njom u smočnicu gdje ju je sa 2 udarca oborio na tlo. Kada se žrtva uspjela pridići više puta, ju je šakom lupio po licu, ponovo oborio na tlo i dok je ležala pod trbuške, sjeo je na nju te ju je davio rukama sve dok u kuću nije ušao njezin bratić.
Evo, to je opis kaznenog djela u kojem je primijenjeno ublažavanje kazne zato što nije došlo do smrtne posljedice. Iako je sud utvrdio da je tu bila upornost i intenzivna kriminalna količina i da li je došlo do smrtne posljedice ili ne, svakako ne bi trebalo utjecati na kaznu s obzirom na to da je ublažavanje fakultativno u slučaju pokušaja, znači nije obvezno. Ali evo, naši sudovi u slučajevima pokušaja kad se radi o femicidu uvijek i kod ovih teških slučajeva, čak imamo jedan slučaj gdje je pucao iz automatske puške u automobil u kojoj su se nalazili njegova supruga, partner i 3 djece. Ali evo, pukim slučajem niko nije poginuo, pa je isto tako došlo do ublažavanja kazne. I evo, samo na kraju bih htjela reći da bez obzira što mi imamo propisanu određene garancije za prava žrtava, da se zapravo one od strane policije, državnih odvjetnika i sudaca ne provode. Prvo se ne provodi pojedinačna procjena žrtve, ne popunjava se obrazac koji postoji, ne postoje nikakve sankcije za nepopunjavanje tog obrasca. Ne upoznaje se žrtvu sa pravima i čak je u tome najbolje policija, ona do 60% prema istraživanjima to čini, a najlošiji su sudovi koji do 40% ne upoznavaju žrtve sa njegovim pravima, ne upućuju ih na odjel za podršku žrtvama i ne pruža im mogućnost da zatraže psihološku ili medicinsku pomoć ili da bi im sami pružili. Evo, ja mislim da je moje vrijeme isteklo. Evo, znam da je ministarstvo oformilo sad jednu radnu skupinu koja je sveobuhvatna, koja se tiče svih ovih zakona, međutim, evo, ja mislim da je krajnje vrijeme da shvatimo da promjenom zakona se neće promijeniti u ovoj državi ništa. Što se tiče inače kaznenoga prava, da su problemi negdje drugdje, da možete imati određene nedostatke u zakonu, međutim, ako nemate educirano, stručno, voljno, osviješteno u pogledu rodnog nasilja, kad govorimo o ovoj temi, a to vrijedi i za ostalo, kazneno pravosuđe, neće doći do promjena. Evo, hvala vam lijepa. Ovaj znakić, mali zvuk je zapravo alarm da je vrijeme isteklo. Vi ste uspjeli čak završiti malo prije predviđenog vremena. Nastavljamo, hvala vam gospođo Đurđević. Nastavljamo sa gospođom Sanjom Bezbradicom Jelavić, odvjetnicom Autonomne ženske kuće Zagreb. Tema Istanbulska konvencija na Hrvatskom sudu. Jedan aspekt iz ovog drugog područja. Izvolite. Hvala vam najljepša. Hvala na pozivu i na održavanju ovog okruglog stola koji ima vrijedan i važan cilj. Kako sam htjela početi, tako me profesorica Đurđević podsjetila na ove primjere iz prakse, svakodnevnicu našu, ali ajmo krenuti. Znači, Hrvatska definitivno ima dugu povijest vrlo snažnog ženskog pokreta, počevši od 70-ih. Prvo sklonište za zlostavljane žene u istočnoj Europi otvoreno je u Zagrebu 1990. godine, Autonomna ženska kuća je to naše sklonište. Prva SOS telefonska linija za žene i djecu u istočnoj Europi također je otvorena u Zagrebu 88. a obje još uvijek rade. To je bilo prije nego što su postojali bilo kakvi zakoni, protokoli ili čak službeno priznanje problema nasilja u obitelji i nasilja nad ženama. Ovaj ženski pokret dodatno se razvio 90-ih s osnivanjem mnogih drugih snažnih ženskih nevladinih organizacija, od onih koji su se bavile pitanjem nasilja prema ženama, preko onih koji su se bavile nasiljem tijekom mira, nasiljem prema ženama za vrijeme rata i onih koji su radile na zagovaranju ženskih ljudskih prava, rodne ravnopravnosti, ženskih studija itd. Ženske nevladine organizacije poput Autonomne ženske kuće Zagreb bile su na čelu borbe da se osigura zaštita žena koje su preživjele nasilje i da se uvede odgovornost počinitelja nasilja u obitelji i nasilja nad ženama i zbog toga su se često suočavale s oštrim reakcijama, s prijetnjama, kaznenim progonom braniteljica ženskih ljudskih prava i nerijetko sudovi nisu uvažavali stavove ovih nevladinih organizacija. Ono što je zanimljivo kazati je da kako su se polako počeli ugrađivati standardi zaštite ženskih ljudskih prava iz iskustva nevladinih organizacija kroz unapređenje pravnog okvira, tako je i Istanbulska konvencija, tekst Istanbulske konvencije kada ga čitamo zapravo na neki način
u sebe ugradio ova vrlo vrijedna i važna iskustva o kojima govorim, a koji su se razvijale tijekom cijelog jednog proteklog niza godina i sada imamo jedan dokument o kojem ste vi uvodno govorili, gospođo Glasnovac, kao jedan važan pravno obvezujući i sveobuhvatan međunarodni preventivni mehanizam za borbu protiv nasilja nad ženama. No, iako je on donesen, iako je rad počeo 2008. i mi smo je potpisali 2013. ratificirali 2018. Danas, 2022. kada pričamo o stanju zaštite ženskih ljudskih prava, mi zapravo moramo primijetiti da imamo, neovisno o ovom protoku vremena, neovisno o pravnom okviru koji smo i prije izgradili, neovisno o ovoj Istanbulskoj konvenciji koja nam daje daljnji dodatni alat i mehanizam, imamo ogromne probleme između de jure onoga kako bi trebalo biti i de facto onoga kako zapravo jest, o čemu je govorila profesorica Đurđević prije mene, vrlo točno i vrlo uznemirujuće. Ovaj jaz između de facto i de jure ravnopravnosti i onoga kako bi trebalo biti i onoga kako je, u mom poslu osobito dolazi do izražaja jer na ovom mjestu pričamo o tome kako bi trebalo biti i što sve trebamo napraviti, a paralelno sa time kada dođem sa suda, od kuda sam došla, ja zapravo svjedočim drugačijim primjerima, onome kako zapravo je, a što dosta odudara od stvarne i prave implementacije Istanbulske konvencije. Jako je teško i razmišljala sam na koji način uopće pristupiti ovdje, da li davati case law, ali to smo ostavili za radne skupine koje su aktualno aktivne, vezano za pokušaj poboljšanja stanja. Gospođa Đurđević je govorila o primjerima i valja o njima govoriti i ja zapravo kada pokušamo detektirati u čemu je problem, a to je ono što ste vi načeli sa svojim predavanjem, da li je problem u pravnom okviru ili gdje je zapravo problem, onda bih ja rekla da bismo trebali reći prije svega, s obzirom na uznemirujuće brojke ubojstava žena, gdje mi imamo, znači, što smo rekli, 2022. godine ukupno 26 ubojstava, 13 su žene. Do 30. listopada ove godine 65 žena je teško ozlijeđeno, u 2021. godini 97. Mislim da je važna stvar o kojoj trebamo voditi računa implementacija Istanbulske konvencije na sudu sada, ali i u budućnosti, pa djelovati prije svega kad krenem govoriti o prioritetima preventivno. Preventivno mislim da trebamo poduzeti puno efikasnije korake da se u redovni nastavni plan i program na svim razinama obrazovanja u nastavne materijale uključe pitanja ravnopravnosti žena i muškaraca, uzajamnog poštovanja, nenasilnog rješavanja sukoba u osobnim odnosima, osvješćivanje rodno utemeljenog nasilja nad ženama i prava na osobni integritet žena, sve prilagođeno razvojnim sposobnostima učenika. Prevenciju ističem prije svega zato, zbog ovog jaza između de facto i de jure ravnopravnosti, jer mi iako imamo pravne dokumente prema kojima stručnjaci danas mogu i trebaju raditi, svjedoci smo da tome nije tako. Pa ako tome nije tako, ajmo onda stvarati temelje za generacije koje dolaze, između ostalog naravno, da ih kroz odgojni i obrazovni program osnažimo da ne budu žrtve ili zarobljenici stereotipa i predrasuda kao što su danas neki stručnjaci evidentno žrtve tih stereotipa i tih predrasuda do te mjere da ih onemogućuju u primjeni pravnih propisa koji su dužni primjenjivati. Dok traje taj preventivni rad koji je usmjeren na budućnost, svakako je važno osigurati i osnažiti primjereno usavršavanje stručnjaka koji rade sa žrtvama ili počiniteljima svih dijela nasilja koje su obuhvaćene Istanbulskom konvencijom, radi sprječavanja i otkrivanja, radi postizanja ravnopravnosti žena i muškaraca, radi osvješćivanja o pravima i potrebama žrtava i načinima sprječavanja sekundarne viktimizacije do kojih jako često dolazi u jedno duže vremensko razdoblje pred različitim institucijama. Podijelila bih sa vama u tom smislu, što se tiče edukacije, jednu zanimljivu informaciju koju sam ja dobila kao edukatorica jednog dijela stručnjaka na koju sam bila pozvana približiti standarde usmjerene na zaštitu žena žrtava nasilja i njihove djece.
gdje se tijekom kratkog jednokratnog edukacijskog procesa dobio jedan uzorak informacijski od polaznika. Uzorak je bio 80 ljudi. Od tih 80 ljudi se vidjelo da više od 90% prisutnih stručnjaka do danas uopće nije pročitao Istanbulsku konvenciju. Znači, ljudi je nisu pročitali, a svakodnevno rade sa ženama žrtvama nasilja, sa djecom koje su žrtve nasilja. I onda kada imamo 2022. gdje 90% ljudi koji svakodnevno rade nisu niti pročitali Istanbulsku konvenciju, da li se nečemu trebamo začuditi? Da li trebamo se začuditi nad ovim primjerima koje je davala kolegica Đurđević i zapravo na tom jazu između de facto i de jure ravnopravnosti spolova. Suradnja s nevladinim organizacijama, provođenje medijskih kampanja mora biti sustavna aktivnost. Aktualno traju doista neki edukacijski procesi, rade radne skupine usmjerene na poboljšanje pravnog okvira, ali ako je edukacijski proces jednokratan, vidjeli smo da 90% ljudi uopće nije pročitalo Istanbulsku konvenciju, ako postoji snažni otpori među tim stručnjacima da usvoje principe koji su zaštitne mehanizme Istanbulske konvencije, onda je to nešto što nas, podatak koji nas upućuje da je potreban daljnji sustav, kontinuirani daljnji sustavni rad kako bi se otklonili loši primjeri i loše prakse. Dok je kolegica Đurđević počela govoriti, doista teško je popisati za potrebe okruglog stola poput ovog koje su to sve loše prakse, ali su brojne. To su dvostruka uhićenja o kojima ste pričali sa svim razmjerima kako ste naveli. To je neobavještavanje žrtava kaznenih djela oštećenika o nagodbama i priznanjima koje okrivljenici vrše tijekom kaznenih postupaka, tako da žrtve uopće ne znaju ishode tih kaznenih postupaka. To su neadekvatne reakcije na ponašanja osuđenika kada oni uspostavljaju kontakt sa žrtvama kaznenih djela. To su mirenja u slučajevima nasilja i medijacije i u centrima za socijalnu skrb i u reakcijama policije i u reakcijama nekih drugih sudionika. To su neizvršavanje mjere opreza i neizricanje mjere opreza u odnosu na djecu ako su djeca svjedočila nasilju, a prema mišljenjima stručnjaka svjedočenje nasilju nije izravna izloženost nasilju. Znači, to su one situacije kada nasilje nije usmjereno direktno prema djeci, nego posredno prema djeci. U tim situacijama ne izriču se mjere opreza koje obuhvaćaju djecu. To su odložena ispitivanja za teška kaznena djela poput silovanja, gdje ispitujemo žene žrtve silovanja nakon 17 godina o detaljima proživljenog silovanja prije 17 godina uz uputu učinite to kratko sa što je moguće manje detalja, jer već ste iskazivali o tome prije 17 godina. To su zastrašivanja tijekom kaznenih postupaka bez pravog odgovora države. To je curenje informacija prema okrivljenicima iz struktura gdje se ne bi smjelo dešavati curenje informacija. To je neefikasnost pritužbi u takvim slučajevima gdje po mehanizmu subordinacije onaj viši nadređeni mora kontrolirati rad svojih nižih službi vezano za curenje informacija. To su neadekvatne reakcije liječnika obiteljske medicine na izrečene mjere opreza kada liječnici postupaju kao da mjere opreza ne postoje, mislim na mjere opreza zabrane približavanja. To je procjena uloge i utjecaj vještaka u sudskim postupcima vezano za problematiku rodno uvjetovanog nasilja, gdje vještaci vrlo često primjenjuju koncepte za koje smo se složili da nisu znanstveni, a u međuvremenu smo nešto i naučili o tome, donesene su neke nove rezolucije, priprema se nova direktiva, no još uvijek na hrvatskim sudovima sude vještaci koji ne implementiraju Istanbulsku konvenciju, ne sude vještaci, nego vještaci pomažu u postupcima da se utvrdi činjenično stanje, ali pritom primjenjuju kriterije koji ne spadaju u implementaciju Istanbulske konvencije. To su olakotne okolnosti koje se ne mogu određivati kao olakotne okolnosti u slučajevima nasilja, silovanja ili drugog rodno uvjetovanog nasilja. To je utjecaj pojedinačne procjene i kroz nalaze terapeuta koje osiguravaju nevladine organizacije, a koje zapravo nitko ko je pozvan pročitati ih ne čita. I primjera
bi moglo biti puno više. Tako da je dosljedno primjenjivanje aktualnih alata koje imamo u našim zakonima, u kaznenom procesnom pravu, nešto što je zadaća stručnjaka koji su trenutno pozvani primjenjivati ovaj pravni okvir. Ja sam vidjela također da su otvorene nove teme vezano za edukaciju i odvjetnika i sudaca. Vidjet ćemo radne skupine na izmjenama cijelog seta zakona su aktivne i rade. Ono što primjećujem radeći neposredno i što mi je izuzetno važno kazati, jer je prvenstveno zapravo posvećenost autonomne ženske kuće ženama i njihovoj djeci i izravnom radu sa tim ranjivim članicama društva, s obzirom da su bile izložene nasilju, je da se primjećuje doista da je jasno izražena politička volja da se postigne napredak na ovom polju, pa se u sklopu provedbe te političke volje organiziraju ove radne skupine, edukacije i nevladine organizacije se uključuju u edukacijski proces i u proces rada radnih skupina. Ali paralelno sa tim naporom postoji jedna tendencija relativiziranja problema i banaliziranja napora i nisu svi sudionici svih edukacija i svih radnih skupina usmjereni na implementaciju Istanbulske konvencije i mislim da je to ono što moramo osvijestiti. Mi imamo personalne probleme kod stručnjaka, ne samo onih koji su pozvani primijeniti propise, nego i onih koji su ih pozvani kreirati na adekvatniji način. I to je problem koji je detektiran i u koji bi trebalo uložiti napor vezano za poboljšanje. Hvala vam. Hvala vama. Sad bih zamolila gospođu Nelu Pamuković, koordinatoricu Centra za žene žrtve rata Rosa, da, što bi se rekla, take the floor. Seksualno nasilje tijekom rata je tema koju ćete izložiti. Izvolite, Nela. Hvala najljepše, pozdrav svima. Krenula bi možda za općenito temom seksualnog nasilja, obzirom da je u Hrvatskoj da su zaštita i podrška ženama koje su preživjele seksualno nasilje nedovoljno razvijena. Kako u provedbi zakonodavstva, kaznenom progonu, kažnjavanju, tako i u pružanju usluga. Naravno, sve to u odnosu na standarde koje postavlja Istanbulska konvencija. Kako modeli pomoći i podrške, tako i samo seksualno nasilje u Hrvatskoj još uvijek puno manje vidljivo od nasilja prema ženama od strane njihovih partnera. Nedostaju redovite kampanje, informacije, edukacije. U Hrvatskoj postoje ženske organizacije koje pružaju savjetovanje i podršku ženama koje su preživjele seksualno nasilje, ali još uvijek ne postoje referalni centri za seksualno nasilje ili krizni centri za silovane žene kako ih definira Istanbulska konvencija. Naime, samo da ja spomenem kao i Sanja, ženski pokret od 70. godina prošlog stoljeća razvio je kako koncept, tako i mreže ženskih skloništa o kojima u međuvremenu puno znamo i dosta različitih oblika ženskih skloništa se razvilo u Hrvatskoj, ali je ženski pokret međunarodni razvio i takozvane rape crisis centre. Dakle, ovu formu koju Istanbulska konvencija naziva kriznim centrima za silovane žene. Istanbulska konvencija rukovodila upravo ovakvim modelima koji su razvijeni tokom 5 desetljeća. Međutim, kriznih centara ima puno manje nego skloništa danas u Europi, pa su i načini, smisao, način osnivanja, principi rada, djelovanja puno manje poznati. Mislim da je to nešto na čemu treba raditi, jer Istanbulska konvencija se provodi, neke stvari se mehanički provode, osnivaju se skloništa, a tako će uslijediti i osnivanje kriznih centara. I prije nego što se mehanički jednostavno osnuju i raspišu natječaj, potrebno je razmisliti o smislu i mjestu ovakvih novih
oblika podrške. Ono što je specifično za Hrvatsku, to je bio rat, što nemaju druge države u Europi i zbog toga se i europski dokumenti puno manje bave ovim problemom. Seksualno nasilje je u doba rata bilo potpuno zanemareno. Žene su ostavljene u svojoj tišini. I imamo zapravo, nema gospođe Nađ tu koja je jedna od autorica, ali primjer dobre prakse u Hrvatskoj. Dakle, to je Zakon o pravima žrtava seksualnog nasilja za vrijeme rata koji je donesen 2015. godine. On je omogućio ostvarivanje prava na naknadu ženama uz ostala prava, pravo na naknadu mimo dotadašnje prakse dokazivanja tjelesnog oštećenja i invaliditeta. Taj poseban zakon, znači odvojen od općeg zakona o civilnim žrtvama rata, imao je za cilj jačanje vidljivosti, društvene svijesti i osude takvog nasilja. Vidimo da je opći zakon o civilnim žrtvama rata, dakle bilo je smisla zaista utemeljeno je zakon donesen odvojeno jer je zakon o civilnim žrtvama rata donesen tek prošle godine i to u vrlo restriktivnom obliku. Centar za žene žrtve rata ROSA se od 1992. godine sustavno bavi problemom seksualnog nasilja u ratu i provodimo mini kampanje putem kojih informiramo žrtve o njihovim pravima. To su kampanje obično putem radija. Nakon svake kampanje žene nas kontaktiraju, od kojih velika većina nikome do tada nije rekla da su preživjele ratno silovanje. Dakle, 30 godina su šutjele o tome iz današnje perspektive. Radi se o vrlo ranjivim i teško traumatiziranim ženama, od kojih veći dio živi u malim sredinama pogođenima ratom. Dakle, znamo kakvi su uvjeti u tim sredinama. Ovim kampanjama mi nastojimo malim sredstvima nadoknaditi ono što nedostaje, a to su široke informativne kampanje koje je trebalo provesti nadležno ministarstvo, a to je Ministarstvo hrvatskih branitelja. Te je situacija na terenu u ovih 7 godina provedbe zakona vrlo netransparentna. Nema posebno prilagođenih programa za žene u institucijama u kojima se ostvaruju mjere iz ovog zakona. A i također statistike institucija nisu vođene na način da bi bilo vidljivo kako se te mjere ostvaruju. Ministarstvo objavljuje bazične podatke godišnje, koliko je žrtava zatražilo status, koliko ih je ostvarilo. Evo samo kratko da kažem da je ministarstvo zaprimilo 283 zahtjeva, od toga je donijelo 271 rješenje u ovih 7 godina i 150 žena ostvarilo je status do sada, od 44 muškarca ostvarila su status. To znači ovaj broj u odnosu na preliminarne studije koje su napravljene da je tek 12% od procijenjenih žrtava ovog zločina uopće zatražilo pomoć. Ono što bi još htjela za kraj reći da i što detektiramo kao kritično je da unutar postojećih institucija ne postoje specijalizirane usluge prilagođene ženama koje su preživjele seksualno nasilje. Jedno od prava za ilustraciju žrtava seksualnog nasilja u ratu je smještaj u ustanovu za podršku, za pružanje podrške i usluga braniteljskoj populaciji, takozvani veteranski centri. Trenutno se sredstvima Europske unije u Hrvatskoj osnivaju 4 veteranska centra u Šibeniku, Sinju, Petrinji i Daruvaru. To su prilično ovako objekti, postoje još u planu, možete vidjeti kako će izgledati, a u Šibeniku je i započeo s radom u lipnju 2022. godine, prvi veteranski centar i mi smo obavještene da tamo usluge koriste branitelji koji su već bili na popisu za rehabilitaciju, ali da nije zaprimljena niti jedna prijava žene koja je preživjela seksualno nasilje u ratu. Nemaju zaposlenu psihologinju još, ne znam da li je u međuvremenu došlo do promjene,
tako da nisu niti mogli pružiti nisu mogli pružiti adekvatnu pomoć koja se zakonom garantira. Što se tiče smještaja žena žrtava seksualnog nasilja u ratu u veteranski centar u Šibeniku, one bi bile smještene u istom objektu kao i muškarci, što je nedopustivo po našem mišljenju. Ovakav smještaj nije znači adekvatan, niti ovakvi centri nemaju nikakav program i plan rada sa ženama koje su preživjele seksualno nasilje i praktički je to pravo neiskoristivo. Druge institucije u kojima se ostvaruju mjere psihosocijalne i pravne pomoći, pravo na medicinsku pomoć i slično, to su centri za psihosocijalnu pomoć, regionalni centri za psihotraumu, nacionalni centar za psihotraumu. Ministarstvo navodi da su, Ministarstvo hrvatskih branitelja, da su u psihosocijalnim centrima osnovani interdisciplinarni stručni timovi u županijskim središtima, čija je primarna uloga pružanje psihosocijalne i pravne savjetodavne pomoći hrvatskim braniteljima, članovima njihovih obitelji i drugim žrtvama civilima, drugim žrtvama rata. Zaključujem da je čitav sustav na koji su žene upućene kreiran prije svega potrebama ratnih veterana, te da ovakva organizacija usluga pomoći i podrške nije dobro uspostavljena od strane nadležnog ministarstva, te da je potrebno kreirati programe posebno prilagođene ženama i naravno bolje ih informirati jer kampanje, kao što sam rekla, uopće ne postoje. Znači, treba unaprijediti pristup podršci, uspostaviti specijalizirane programe na način da ne dolaze žene na terapiju u mjestima gdje su u institucije, okruženje gdje su većina korisnika ratni veterani, jer žene koje su preživjele seksualno nasilje na takvim se mjestima ne osjećaju sigurno i to im nije poticajna sredina. Ja sam pripremila i preporuke koje sam dala kolegicama, pa ih možemo uvrstiti. Hvala najljepša. Hvala vama, Nela. Nakon profesorice Đurđević, koja je ujedno i predsjednica Katedre za kazneno procesno pravo na Pravnom fakultetu, imamo još jednu njezinu kolegicu koja je danas s nama, profesorica na Katedri za europsko javno pravo na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, gospođa Snježana Vasiljević, koja će dati osvrt na prijedlog direktive Europskog parlamenta i Vijeća o suzbijanju nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, malo iz ovog aspekta europskog javnog prava. Izvolite. Evo, zahvaljujem se gospođi Sabini Glasovac, potpredsjednici Sabora, zahvaljujem se organizatoricama ovog važnog skupa. Zahvaljujem se svima vama što se u svom radu borite protiv ovog, kao što je kolegica Đurđević rekla, a vrlo rijetko zapravo to naglašavamo kao najtežim oblikom kriminaliteta. Nažalost, i sama sam zapravo puno puta svjedočila i nasilju u obitelji kroz iskustva žena koje su mi bliske i u radu nevladinih organizacija, gdje sam zapravo vidjela da osim problema koji često kao stručnjakinje spominjemo, a to je problem gdje sam sustav zapravo ne prepoznaje nasilje u obitelji kao nasilje, što je zapravo vrlo tragično, nego činjenice da žene nisu dovoljno osviještene kao niti članovi njihovih obitelji, što zapravo nasilje predstavlja. Nasilje nije samo kriminalitet. Nasilje je zapravo strukturalno i ono je duboko ukorijenjeno u našem patrijarhalnom društvu i to je zapravo rezultat tog historijskog negativnog razvoja gdje žene zapravo nikad nisu bile tretirane kao jednake ili iste. I nažalost, to nije samo problem hrvatskog društva, to je problem cijelog našeg društva na globalnoj razini. Prije nekoliko godina pisala sam jednu knjigu i kao autorica i kao urednica, gdje smo uspoređivali problem rodne neravnopravnosti, a između ostalog i nasilja nad ženama na 10 različitih država u svijetu. I zapravo ono što je tragično, bez obzira na razvijenost sustava, dakle neke od tih 10 država su bile
jako razvijene, odnosno pripadaju u krug najrazvijenijih država, a neke u krug najnerazvijenijih država. Međutim, ono što je zaključak tog istraživanja bio je da su i u najrazvijenijim i u najnerazvijenijim državama na svijetu žene zapravo žrtve jednako okrutnog i jednako bezočnog nasilja u obitelji, koje zapravo sve do unatrag 15 godina nije bilo čak ni percipirano kao problem, društveni problem, nego kao privatni problem i nije izašao iz sfere privatnog. Dakle, drugim riječima, žena je bila percipirana kao objekt vlasništva, odnosno muškog pripadanja. Ona je zapravo puno puta u društvu, puno godina, desetljeća, stoljeća percipirana zapravo kao objekt, nikad kao ravnopravni subjekt. I to je ono što je zapravo najveći problem današnjeg ne hrvatskog, nego europskog društva. Europska unija, nažalost, ograničena svojim dodijeljenim ovlastima koje su joj dodijelile države članice, sramežljivo pristupa problemu nasilja, zato što se jednostavno, rekla bih, boji izaći iz tog okvira koje su joj dodijelile države članice osnivačkim ugovorima. Na toj, ajmo to tako nazvati, ustavnoj razini europskog djelovanja, zapravo Europska unija je kroz niz direktiva o ravnopravnosti žena i muškaraca na tržištu rada, pa onda i izvan toga, zapravo zahvaljujući stupanjem na snagu ugovora o funkcioniranju Europske unije, gdje je proširila nadležnosti i na područje kaznenih pitanja i pravosudne suradnje, zapravo dobila nekakav temelj da donese zakonodavstvo i u onom području koje direktno utječe na sferu kaznenog i prekršajnog djelovanja. Međutim, direktive koje je donijela u tom segmentu, koje se i bave zaštitom žrtava, posebno žrtava, između ostalog i žrtava seksualnog nasilja, nažalost niti u jednom dijelu nisu se dotaknule problema nasilja u obitelji. A evo ga, apostrofirali smo ga već nekoliko puta kao najteži oblik kriminaliteta. Jedno, naravno, od opravdanja jest i bilo pitanje je li Europska unija može regulirati ta pitanja s obzirom na nadležnosti koje su joj dodijeljena osnivačkim ugovorima. Međutim, prošle godine, dakle, europske institucije su zapravo odlučile se na taj korak, dakle, da pokušaju u okviru nadležnosti koje određuje ugovor o funkcioniranju Europske unije u okviru članka 82 i 83 tog istog ugovora, koje su bile i osnova za uvođenje Europske direktive o zaštiti žrtava kaznenih djela i tako dalje i nekolicine drugih direktiva, zapravo da krene s tom osnovom za regulaciju i za reguliranje pitanja nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Cilj ovog prijedloga direktive je zapravo postići učinkovitu zaštitu žena koje su žrtve nasilja, s obzirom da je uočeno da na razini država članica zapravo imamo različiti pristup rješavanju tog problema. Dakle, ono što mi izučavamo u okviru hrvatskog kaznenog i prekršajnog prava, naravno to je ono što je specifično za hrvatski pravni sustav i za ono što smo naslijedili od ranije. Međutim, svaka država članica zapravo ima svoja specifična rješenja i to nije dobro. Zato što nasilje općenito, a isto tako i nasilje nad ženama zapravo ne poznaje granice. I to je drugi element koji Europska unija zapravo propituje, koji je bitan, taj prekogranični element. Dakle, može li nasilje u obitelji, nasilje nad ženama imati taj prekogranični element kako bi Europska unija zapravo imala pravnu osnovu za reguliranje i tog oblika nasilja. Jedno od opravdanja za proširenje nadležnosti u tom segmentu, dakle kad postoji taj prekogranični element, je činjenica da nasilje nad ženama ne poznaje granice jer ono vrlo često se dešava i u online okruženju koje nema granice, dakle to znamo. Jel? I ovaj prijedlog direktive zapravo i ide ka prepoznavanju tog nasilja u online okruženju koje nije identificirano već postojećom Istanbulskom konvencijom, koja je zapravo najznačajnija u smislu zaštite u tom dijelu rodno uvjetovanog nasilja.
Ono što prijedlog direktive obuhvaća su kaznena djela kao što su seksualno nasilje, uključujući silovanje, sakaćenje ženskih spolnih organa, prisilni brak, prisilni pobačaj ili sterilizacija, uznemiravanje, femicid, govor mržnje i zločine na temelju spola i različite oblike online nasilja, dakle nasilja na internetu, uključujući dijeljenje intimnih sadržaja bez pristanka ili manipuliranje njima, uhođenje na internetu i uznemiravanje na internetu koje može biti povezano i sa uznemiravanjem na radnom mjestu, što se isto vrlo često nekako zaboravlja, da žene koje su žrtve nasilja u obitelji vrlo često doživljavaju i nasilje na radnom mjestu i da jedno i drugo vrlo često može biti povezano. Međutim, taj recimo segment u nacionalnim zakonima ili recimo konkretno u Istanbulskoj konvenciji nije do te mjere prepoznat. Nasilje nad ženama i nasilje u obitelji primarno su dakle predmet kaznenog prava. Međutim, smatram da to nije i ne može biti samo predmet kaznenog prava, zato što je nasilje nad ženama prepoznato kao i kršenje temeljnih ljudskih prava i kao oblik diskriminacije, čime nalazimo još jedno opravdanje za širenje nadležnosti Europske unije i u to područje, zbog toga što Europska unija već ima spektar direktiva koji se bave konkretno suzbijanjem diskriminacije žena u odnosu na muškarce i to ne samo kako je nekad bilo na tržištu rada, nego i izvan tržišta rada. Međutim, ono što vidim kao problem recimo u ovom prijedlogu direktive jest da se on referira na definiciju nasilja nad ženama i nasilja u obitelji kao što to radi Istanbulska konvencija, međutim samo u svom recitalu. Međutim, recital direktive nažalost nije obvezujući, nego postoji jedna presuda Suda Europske unije koja kaže da recital, odnosno preambula direktive, bez obzira koliko je kvalitetna i sadržajno precizna i točna, služi samo kao interpretativno pomagalo, dakle nije pravno obvezujući. U sadržaju, samom zakonskom tekstu direktive nemamo tu definiciju kako ju je postavila Istanbulska konvencija, dakle koja ide široko i koja zapravo prepoznaje nasilje nad ženama i kao kršenje ljudskih prava i kao oblik diskriminacije. Ono što je također na neki način izostavljeno iz ovog prijedloga direktive, koji također, kao što sam već rekla, iako je širok, direktiva ova kao i svaka druga pruža samo minimum standarda zaštite. Nažalost to je tako, zato što direktive su europski instrument harmonizacije, što znači da to jednostavno tako mora biti, jer države članice moraju imati dovoljno manevarskog prostora da usklade svoje zakonodavstvo u skladu sa regulatornim ciljem direktive. Međutim, naravno to ostavlja mogućnost državama članicama da u pružanju zaštite mogu ići i iznad tog standarda kojeg direktive pružaju. Međutim, ono što direktiva ne prepoznaje isto tako i nacionalni pravni sustavi, a to je nedostatak recimo međusektorske suradnje koja je ključna u problematici suzbijanja nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, a to smo mogli vidjeti iz izlaganja prethodnih sugovornica, gdje jednostavno sustav ne funkcionira. Dakle, mislim da je to kolegica Đurđević dobro rekla. Vi možete imati najbolji zakon na svijetu, možete ga promijeniti 5 puta, milijon puta, ali ako vi nemate sustav koji funkcionira kao uštimani orkestar, jednostavno vam taj zakon ničemu ne služi. Dakle, ta međusektorska suradnja je izrazito važna i jednostavno ona mora biti posložena kako treba. Dakle, sustav mora funkcionirati da pruža podršku žrtvama, a zakon je zapravo represivan. On vam je kao zadnje utočište u cijelom tom problemu. To recimo isto vidim kao problem, jedan od problema gdje Europska unija zapravo nije još pronašla najbolje rješenje. A posebno kod recimo tih prekograničnih situacija, dakle to je jako bitna ta međusektorska suradnja, jer ako to nemate, možete imati situaciju gdje imate počinitelja koji je državljanin jedne države članice i žrtvu koja je državljanka druge države članice, gdje osoba pobjegne u državu XY, nasilje se dogodilo. Dakle, što sad? Dakle, postoje mehanizmi na razini Europske unije, no jesu li oni učinkoviti? Postoji li suradnja među državama članicama? Kako će ona postojati kad vi nemate učinkovitu suradnju na razini vlastite države? A to moramo imati u vidu. Prvo,
a zbog situacije da su te prekogranične situacije sve češće. Vi imate jako puno takvih i partnerskih situacija, i brakova, i životnih partnerstva koji su sklopljeni, jel? A drugo, ono što sam rekla, nasilje se sve češće događa u online okruženju koje ne poznaje, dakle, granice. Dakle, taj prekogranični element je konstantno prisutan. Ono što je bitno kod tog prijedloga direktive, kao i kod svake druge direktive, istaknuti, ali opet, kažem, direktiva neke stvari koje mislim da su zapravo ključne, tek sramežljivo spominje u svom recitalu, jest da naglasak bude na zaštiti dostojanstva i integriteta žrtve, dakle žene konkretno, jel? Zato što to i jest jedna od temeljnih vrijednosti Europske unije koja je zaštićena i samom poveljom temeljnih prava Europske unije. Zanimljivo je recimo da povelja temeljnih prava Europske unije koja je pravno obvezujući dokument, jedan od temelja konstitucionalizacije europskog prava, na prvo mjesto zaštićenih prava stavlja upravo dostojanstvo, jel? Za razliku od Europske konvencije za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda koja na prvo mjesto stavlja pravo na život. To je recimo interesantno kako je na razini Europske unije postignut dogovor da to dostojanstvo zapravo bude na vrhu te liste zaštićenih prava. Međutim, kad gledamo sadržaj direktiva, posebno ovog prijedloga direktive, to dostojanstvo kao da je negdje nestalo, kao da se izgubilo, jednostavno nije dobilo tu dimenziju koju je trebalo dobiti, osim sramežljivo spominjući, odnosno referirajući se i na povelju i na članke ugovora o Europskoj uniji koji se referiraju na temeljne vrijednosti, a to je zaštita dostojanstva, zaštita ljudskih prava i suzbijanje diskriminacije. Jedan od također važnih elemenata, pogotovo kad govorimo o kaznenom i prekršajnom pravu, jesu sankcije. Svaka vam direktiva kaže sankcije moraju biti dovoljno odvraćajuće, jel? Učinkovite. Međutim, ja ne vidim da su sankcije u našem pravnom sustavu takve. Ja to zaista ne vidim. Dakle, sankcije koje se dodjeljuju počiniteljima teških kaznenih djela, ja ne znam koga takva sankcija zaista može ustrašiti, odvratiti da to učini ponovno, prvi put, 10. put, nebitno. Dakle, ja to ne vidim kao dobro implementirani sustav. Nedostatak svijesti i obrazovanja na koje se referira Istanbulska konvencija, međutim direktiva se time ne bavi, što mislim da je pogrešno. Mislim da i taj dio treba apostrofirati. Europska unija se bavi važnošću unapređenja obrazovnog sustava i podizanja razine svijesti kroz različite strateške dokumente, međutim ja mislim da i kroz ovakve prijedloge je važno se na to referirati. Zašto? Iako se mi bavimo, evo, konkretno na Pravnom fakultetu i ne samo na našem fakultetu, ali kroz različite planove o rodnoj ravnopravnosti, kako bismo trebali unaprijediti nastavne sadržaje, podići razinu svijesti između nastavnika, nastavnica, studentica i studenata. Mislim, naša razina visokog obrazovanja, to je zaista prekasno. Dakle, vrlo je teško promijeniti svijest odraslim ljudima koji već imaju duboko ukorijenjene stavove. Dakle, vi to morate odraditi gomile i gomile edukacija. Evo, sama sam prošla ali zbilja stotine edukacija i još uvijek se uhvatim na nekoj razini da nisam uspjela možda prepoznati neke neosvještene obrasce. Sad zamislite kako nakon jedne edukacije ili nekog nastavnog predmeta možete očekivati da će vam ta osoba se sutradan probuditi u krevetu i reći evo ja sam sad rodno osviještena. Evo. Dakle, to je jednostavno utopija. Ta edukacija, dakle, mora krenuti od najranije životne dobi, dakle od vrtićkog uzrasta. Tu treba krenuti osvještavati, ali dok mi izosvještavamo tu novu generaciju, puno žena će biti u međuvremenu pretučene, ubijene, ali zapravo kolegica psihologinja će možda to najbolje apostrofirati. Lako, iako to grozno zvuči, lako je vidjeti fizički oblik nasilja, jel? Ali ono što mi ne vidimo je psihičko nasilje koje se događa. Ja ne bih rekla svakoj trećoj ženi, ja ne bih rekla svakoj drugoj ženi, ja bih rekla svakoj ženi i to nitko nije rekao, nikada. Jel? Dakle, svaka žena, bar jednom u svom životu je bila i uvrijeđena i ponižena na psihičkoj razini, a to nije niti prepoznala, niti osvijestila ili ako jest, nikad to nikom nije priznala, čak ni najbližoj prijateljici. Jel?
I to je problem, dakle tu moramo krenuti. Ja svom sinu koji ide u vrtić kažem nikad nemoj djevojčicu povući za kosu, nikad joj nemoj reći ružnu riječ, nemoj to reći nikome, ali posebno ne djevojčici. Jel? Koliko takvih roditelja zapravo svoju djecu na taj način osvještavaju? Ono što treba dakle reći jest dakle da postoje ti nedostaci na koje treba upozoravati. Direktiva je samo jedno pomagalo državama članicama. Međutim, ona mora postojati. Jel? Ali ono što zapravo jest ključno jest da na razini država članica uspijemo prepoznati da je to i najteži oblik kaznenog djela, i oblik diskriminacije, i kršenja ljudskih prava. I ono s čime sam ja recimo kroz rad u različitim skupinama bila posebno frapirana, a to vrlo često nevladine organizacije ističu, je da nasilje nad ženama, posebno nasilje u obitelji, uopće nije prepoznato kao nasilje nad djecom. Pa kako možete to ne primijetiti? Kako možete tvrditi da to nije nasilje nad ženama i ne prepoznati posebno centri za socijalnu skrb? Da interes djeteta, da viđa oba roditelja ne može biti ispred interesa djeteta da gleda oca koji mlati ili vrijeđa njegovu majku ili njezinu majku. Dakle, kako je to moguće? Evo, s tim ću završiti. I na to se direktiva posebno referira. Hvala vam, Snježana. Prekida li se nasilje prekidom nasilne veze? Brojni su primjeri zlostavljanja žena od strane institucija i bivšeg partnera koji govore, nažalost, u suprotnosti s ovom postavljenom tezom, da se nasilje ne prekida prekidom nasilne veze. A o tome će nam nešto više reći profesorica na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, na odsjeku za psihologiju, ali i psihologinja Autonomne ženske kuće Zagreb, Anita Lauri Korajlija. Izvolite. Hvala vam puno. Evo, ja se negdje zahvaljujem za kolegici Vasiljević, za ovaj uvod, odnosno ovo otvaranje neke teme, jer ću između ostalog i razgovarati o tome. Nažalost, nekako i Sanja i ja kad govorimo o praksi, najčešće govorimo zapravo o jako puno primjera gdje se žrtve obiteljskog nasilja redovito susreću sa strukturalnim nasiljem. Dakle, i kršenjama odredbi onog o čemu danas pričamo, a to je Istanbulska konvencija. Kad govorimo o strukturalnom nasilju, čuli smo zapravo već jako puno primjera na šta se to sve odnosi. Od nepravodobnih reakcija, od neodgovarajućih reakcija, pa imamo dvostruka uhićenja, pa onda imamo djecu koja se odvedu nakon toga, pa onda imamo, ako nije dvostruko uhićenje, onda imamo nagovaranje da ako ne povučete, sad ćemo vas dvostruko uhititi, pa ćemo vam odvesti djecu, pa onda se žene povlače u tome. Izostanak nekih reakcija, to smo vidjeli puno puta sad u zadnje vrijeme u medijima, ali mi smo onda ti koji onda s tim ženama i razgovaramo, a to je ovo pitanje kršenja mjera opreza preko kojeg se onda prelazi i žena se onda pita čemu uopće, mislim, ko mene zapravo štiti. Ono što je važno da razumijemo da tijekom nasilnog odnosa žene su konstantno izložene prijetnjama da im nitko neće vjerovati, da će ih se proglasiti ludima, da korektnije kažem da će neko vidjeti da nisu psihički zdrave, i treće da će im se oduzeti djeca. Dakle, to su konstantne prijetnje. To je, ako ti nekom kažeš što ja radim i da ja tebe zlostavljam, onda ću ja tebi reći da si ti luda, da ti takva kao luda zlostavljaš i mene i tu djecu, i onda ćemo vidjeti kad dođemo zapravo u instituciju kome će se vjerovati, ili kad ti kreneš to prijavljivati da vidimo kome će se vjerovati. I što zapravo rade, kako bi rekla jedna naša kolegica, siju sjeme nepovjerenja prema institucijama, već tijekom nasilnog odnosa. Ono što se onda dogodi je u jednom trenutku da sreću žena odluči otići i nažalost ono što se dogodi je da postupanjem institucije potvrđuju da ti strahovi koje je nasilnik posijao nisu bili iracionalni. Institucije ih nažalost krenu zalijevati. Ja ću se danas usmjeriti na dvije teme tog zalijevanja. Jedno je pitanje prijavljivanja nasilja u obitelji, a drugo je zapravo pitanje roditeljstva, o kojem smo već nešto danas malo čuli. Na početku smo čuli da je nasilje u obitelji pandemija u sjeni. Mi zapravo imamo neke statistike, mi imamo neke brojke, međutim ono što mi znamo, ali vrlo pouzdano,
da se radi o procjenama zbog toga što većina žena ne prijavljuje nasilje. Dakle, ili ono što imamo zapravo kao realitet, da prvi put kad krenu prijavljivati nasilje, to bude u trenutku kad dođu u neku instituciju, kad krene zapravo razvod ili razvod braka ili kad se krenu dogovarati oko djece, tad prvi put u institucijama, najčešće u uredima Centra za socijalnu skrb, počnu govoriti o nasilju. Da li to znači da to nasilje se nije dogodilo i da nije stvarno? Da li nam to onda treba staviti sumnju oko toga gdje je do sad bila? Zašto sad baš tu prvi put govori? I to je ono, nažalost, što se dogodi. Nažalost, one ulaze u jednu atmosferu nepovjerenja, jednu sumnju u njihove motive, zašto baš sad to prijavljuje, jel to sad prijavljuje zato što će tako misliti da će dobiti veća prava za djecu, veću alimentaciju ili slično. Što mi sve znamo da nije, jer alimentaciju najčešće ne dobije nikad. Mislim, dobije ju, ali se ne isplaćuje. I dobijemo jednu veliku skepsu oko toga jel se to nasilje zaista dogodilo. To je posebno izraženo u slučajevima kad je izostalo fizičko nasilje, kad imamo psihičko nasilje, kad se ne prepoznaju različiti obrasci psihičkog nasilja, kad se ne prepoznaje prisilna kontrola koja je temelj svakog nasilnog odnosa. Kad žene zapravo, kad je to nasilje takvo da je ono što je strašno, ono što je potrebno je da sjedimo s tom ženom i da slušamo priču da bi razumjeli šta se u tom odnosu događa, kakav je taj odnos. Jer neki sami primjeri nekad zvuče, nama izvana mogu zvučati potpuno banalno, ali nisu. To je samo 1 minuta i 1 sekunda u životu koji je prepun kontrole, zabranjivanja, izoliranja, uvjeravanja, dovođenja u sumnju toga kakva je ona kao osoba, kakva je kao žena, kakva je kao majka. Dakle, to je atmosfera u kojima žene žive konstantno. Jako je teško to opisivati i o tome razgovarati. Puno lakše je i puno žena nama i kažu kad razgovaramo s njima da me barem hoće udriti ili lupiti. Onda bi imala bi nešto, imala bi crvenilo, imala bi modricu, puno lakše bi onda svima dokazala. Ovako, ja moram zapravo pričati o stvarima koje su vrlo teško opipljive, ali su vrlo, vrlo realne i posljedice su zaista dugotrajne i vrlo stvarne. Ono što se dogodi da službenici u institucijama umjesto svega što smo danas čuli, uvažavanja konvencije, uvažavanja zakona, uvažavanja protokola koji ih usmjeravaju u tome kako trebaju postupati, da ne kažem koji ih obvezuju kako trebaju postupati, zauzimaju poziciju, ono što smo mi čuli, presumpcije nevinosti, a to je dok se ne dokaže da je to nasilje se dogodilo, ja ću se ponašati kao da se nije dogodilo. Organiziraju nešto što se naziva sučeljavanje stranaka, da ih stavimo zajedno u istu prostoriju pa da vidimo ko od njih laže, jer on tvrdi naravno da to nije istina, ona tvrdi da je. I na taj način teško i višestruko krše prava žrtve. Izlažu je strukturalno nasilju i dodatno retraumatiziraju. Službenici institucije u raznim prilikama kad imamo neke i okrugle stolove i razgovore i edukacije, sve zapravo govore o tome da je sve više, da je njima naravno jako teška pozicija i jako im teško raditi zbog toga što je sve više lažnih prijava. Sve više je žena koje lažno prijavljuju nasilje i sve više je žena koje manipuliraju tom pričom o nasilju kako bi zapravo se u skrbništvu nad djecom mogle lakše dogovoriti. I to onda kreće kao jedan mit koji kruži. Žene lažu i žene manipuliraju. Ono što vam ja hoću reći da je to samo mit. To je samo, ni na koji način nije utemeljen ni na znanstvenim ni na stručnim istraživanjima. Znanstvena i stručna istraživanja vrlo jasno pokazuju da je lažnih prijava malo, da je lažnih prijava u lošoj namjeri jako malo, da je taj postotak negdje oko 4%, u najkonfliktnijim odnosima do 12% i da od tih 12% su najčešće očevi ti koji lažno prijavljuju, a ne majke i djeca. Dakle, mi zapravo imamo realnost u kojem se stalno očekuju da su žene te koje lažu i koje krivo prijavljuju i imamo žene koje dolaze prvi put, ponekad nakon 20, 15, 25 godina svakodnevnog nasilja, prijaviti nasilje i ono na što dođu zapravo je nepovjerenje. Čekajte, mi moramo sad malo vidjeti jer vaš suprug tvrdi da to nije radio. Pa dajte sad da vidimo kome ćemo od vas vjerovati.
Takva atmosfera nepovjerenja, neuvažavanja proživljenog nasilja i posljedica nastavlja se i nakon tog početnog kontakta. Tako se žene šalju na medijaciju sa nasilnicima, da, šalju se, znamo da piše da se ne smiju poslati, ali se šalju. Od njih se očekuje da poboljšaju komunikaciju sa nasilnikom kako bi se dogovorili oko roditeljskih postupaka. Opisano nasilje se karakterizira kao situacijsko, dogodilo se samo eto u toj jednoj situaciji i nikad više, a razvodu se daje etiketa visokokonfliktnog razvoda. Svako izražavanje negodovanja žene na to što joj se upravo događa opisuje se kao nesuradljivost, inzistira se na međusobnom dogovoru i očekuje se da oni riješe svoje nesuglasice i da taj svoj odnos stave po strani i da brinu o djeci. To naprosto, poznavajući psihologiju takvog nasilnog odnosa i psihologiju traumatizacije i žrtve, nije moguće ni na koji način. Mi imamo različite primjere izjava, na primjer, onda jedna od izjava koju sam evo čula prošli tjedan je: nećemo biti tako velikodušni kad budemo pisali mišljenje ako se vi ne dogovorite. Dakle, šta nakon toga žena može biti? Nama nekad žene kažu: meni je bilo jednostavnije na sve pristat. Na sve. Evo sve, što god hoćete, koliko god hoćete, na sve pristajem, samo me pustite na miru, samo ne mogu više to izdržati. Ili sudac koji na sudu, čuli smo i danas to kaže ženi: ali ako vi sad, možda je najbolje da koristite ovo blagodat nesvjedočenja, jer ako sad svjedočite, vaš suprug će otići u zatvor. I znate, i onda će ostati bez posla, pa idu i financijske poteškoće, a to ćete vi svi doživjeti. I onda žena šta napravi? Iskoristi blagodat, prijava se, dakle, presudi se, odnosno se poništi se i nikom ništa. I takvih primjera je jako puno. Mi smo često suočeni s tim da mi samo pričamo o lošim primjerima i da to nema, da se nama sigurno javljaju samo nezadovoljne klijentice, da se institucija, da mi imamo zapravo taj uzorak, da ima jedan veliki uzorak žena koje su zadovoljne. Ja sam sigurna da postoji. Međutim, to koliki je naš uzorak, i ne samo naš, nego zapravo svih udruga koje rade sa ženama, pokazuje da taj broj nije zanemariv i da se ne može nikako shvaćati kao rijetke iznimke. Nisu rijetke iznimke. Nažalost, ja sam sklonija, naravno iz svoje pozicije gledanja, više govoriti o tome da su rijetke iznimke dobra postupanja. Druga priča koja je jako usko vezana, zapravo je ovu priču prijavljivanja i odnosno povjerenja u tome se nasilje dogodilo, je zapravo priča vezana za roditeljstvo i ostvarivanje roditeljskih prava. Istanbulska konvencija već u svojoj preambuli prepoznaje da su djeca žrtve nasilja čak i kad su bili samo svjedoci nasilja. Navodi unutar svog članka 31 da je potrebno poduzeti potrebne zakonodavne i druge mjere da bi se osiguralo ostvarenje bilo kojeg prava na viđanje djece i skrbi, a da to pravo ne ugrožava prava i sigurnost žrtava i djece. Dakle, vrlo jasno nam je stavljeno na znanje da je zaštita prava djece i sigurnosti djece na prvom mjestu. Mi redovito viđamo primjere kršenja tih odredbi. Unutar sustava, kao što smo čuli, se ne prepoznaje da su djeca žrtve nasilja kad su svjedoci nasilja. Ja ću vas staviti, pokušat ću vam malo zapravo osvijestiti tu traumatizaciju. Vi ste malo dijete, imate 5 godina i neko upravo tuče vašu mamu. Dakle, potpuno ste prestravljeni time što se vidite i potpuno ste prestravljeni time što će se toj mami dogoditi. Ja ono što znam je da psihologija vrlo jasno kaže to je traumatizacija. Nije bilo potrebno da tuče istovremeno i to dijete. Samo promatranje i gledanje tog čina je visoko traumatizirajuće za to dijete. Međutim, ono što zapravo često imamo je da se onda, ako se to nije dogodilo, onda se zapravo prava roditeljska stavljaju ispred prava i žrtve i te iste djece. Imamo jedan nedavni, vrlo ekstremni primjer, iskoristit ću ga jer je zaista ekstreman, pa mislim da pokazuje do koje mjere to ide, a to je zapravo koji se odnosi na inzistiranje Centra za socijalnu skrb na ostvarivanje prava viđanja djece, unatoč tome što su djeca bila sama žrtve nasilja od strane oca, unatoč tome što su bile svjedoci višestrukog, vrlo teškog, dugogodišnjeg nasilja nad majkom i unatoč što postoje kaznene prijave za isto to zlostavljanje djece. Dakle, postoje.
Međutim, ono što se dogodilo je da su zaštitne mjere donešene za jedno, ali ne i za ostalu djecu. Kako je to moguće, ja zaista ne znam. Ono što se dodatno dogodilo da kazneni i obiteljski sud ne surađuju, pa onda te kaznene prijave će nekad doći na red, ali sad određujemo o tome kako hoće li se djeca viđati ili ne, pa onda nemamo ništa, ne znamo da te kaznene prijave postoje. Nakon toga se zapravo stalno inzistira na viđanje djece. Djece su uključena u tretman sa psiholozima u vrlo poznatoj ustanovi. Stručnjaci kažu djeca su visoko traumatizirana, treba zaustaviti svako viđenje zlostavljača. Postoje preporuke o tome. Međutim, i dalje se inzistira, jer je evo odluka obiteljskog suda da on mora viđati djecu i dalje se inzistira na to da se viđa ostalo dvoje od troje postojeće djece. Iako od to dvoje koje treba viđati, za jedno isto postoji kaznena prijava. E sad, ono što se ja pitam, otkud hrabrost da se garantira da netko koji je zlostavljao dvoje od svoje troje djece neće zlostavljati treće? Na kojim psihološkim znanjima se temelji ta pretpostavka? Na kojim? Dakle, ako je zlostavljao dvoje, sad ovo treće neće, jer šta? Mislim, to je postoji dokazano nasilje, postoje kaznene prijave, no ono što je zapravo dovoljno bilo u ovom slučaju obiteljskom sudu da on kaže da ih on hoće baš vidjeti tu djecu i da mu jako fale i nedostaju mu. Nikakve potrebe za povećanjem roditeljskih kompetencija, za dokazivanjem roditeljskih kompetencija, za iskazivanjem žaljenja. Ništa od toga nije potrebno. Potrebno je samo da on kaže da je njegovo roditeljsko pravo strašno narušeno i da on hoće vidjeti svoju djecu. To koje posljedice to ima na djecu, o tome se zapravo ne razgovara. Ono što mi znamo je da posljedice traumatizacije u dječjoj dobi sežu i na odraslu dob. Imamo odrasle ljude koji onda imaju tjelesne poteškoće, psihičke poteškoće, razvijaju različite, cijeli niz anksioznih smetnji, ovisnosti, samoozljeđivanja. Sad ću se završiti. Dakle, ono što je užasno važno je da ako ne zaustavimo takvu praksu, posljedice za ovo, o čemu sam se rekla, za sve ove posljedice koje ima zlostavljanje, snosi zapravo i sustav. Sve je više primjera gdje se očekuje da žene, čak i kad im se nasilje prizna, da zapravo kao da je to čin 1 pa čin 2. Ok, bilo je nasilje, ali sad ste se rastavili i sad ćete se dalje dogovarati po pitanju roditeljstva. Institucije se ponašaju kao da to nasilje nije postojalo, kao da ne postoje postseparacijski oblici nasilja, kao da niko nije traumatiziran i kao da ta traumatiziranost prestane jednom kad su otišle. Odgovornost za pripremu susreta oca i djece se stavlja na majku. Ako ona ne pripremi adekvatno djecu, onda je ona kriva, ona je manipulatorica i prijeti joj se oduzimanjem djece. Najekstremniji primjeri toga su primjeri oduzimanja djece u ime znanstveno neutemeljenog koncepta otuđenja. U isto vrijeme zlostavljačima se djeca daju na viđanje, a u slučajevima otuđenja im se daju i na skrb. Sve ovo o čemu sam govorila, evo samo za kraj, je posljedica dubokog nerazumijevanja dinamike nasilnih odnosa, oblika nasilja, njihovih pojavnosti te posljedice koje nasilje ima. Ako se vratim na one neke strahove koje su naše žene na početku imale, jednom kad odu, a treba puno hrabrosti da odu, žene su suočene s nepovjerenjem, nerazumijevanjem i postupcima institucija su retraumatizirane i duboko povrijeđene. Posljedice nasilja na žene, ću samo kratko, isto tako dalekosežne, strašno puno posljedica na tjelesno zdravlje, psihičko zdravlje, povećane razmišljanja o samoubojstvu, ovisnosti, osjećaj bespomoćnosti i potpunog gubitka kontrola nad svojim životom. Zanemarivanje činjenice da se nasilje nastavlja i nakon što odu zlostavljača i da postoji cijeli niz separacijskih oblika nasilja, institucije, ako to ne prepoznaju, postaju suučesnici u tom nasilju i daljnjem zlostavljanju žene i djece. Znam, zvuči oštro i okrutno, ali naprosto je to tako. Istanbulska konvencija nas obvezuje da osiguramo zaštitu, osnaživanje i oporavak žrtava te da spriječimo sekundarnu viktimizaciju. Iz ovih primjera koje sam vam ja danas istaknula, vrlo je jasno vidljivo da mi to ne činimo.
Istanbulska konvencija jasno propisuje potrebu za stalnim usavršavanjem stručnjaka, jer jedino je tako moguće prekinuti dosadašnju praksu, rodno neutralnu praksu, temeljenu na stereotipima, predrasudama i vlastitim uvjerenjima i zamijeniti je praksom temeljenom na dokazima, usmjerenom na žrtvu, usmjerenom na njenu traumatiziranost i razumijevanje traume, te na razumijevanje rodno uvjetovanog nasilja. Nositelji, odnosno izvoditelji takvih edukacija trebaju biti stručnjakinje koje rade sa žrtvama. I za kraj, ja sam vječiti optimist i potpuno sam sigurna da i vjerujem da ćemo mi kao društvo jednom i da se možemo pomaknuti u pravom smjeru. Međutim, to možemo samo onda kad prestanemo zatvarati oči i govoriti nisam ja, neko drugi je. Evo, hvala. Hvala vam. Mislim da ste na jedan dobar način završili ne samo vaše izlaganje, nego i ovaj prvi dio uvodnih govora, nakon kojih ćemo sada otvoriti raspravu za sve ostale sudionike i sudionice. Pa ćemo krenuti redom kako ste prijavljeni. Ja ću još jednom samo ponoviti. Sve one koji se žele uključiti u raspravu, ovdje na našem stolu je prijavnica, slobodno pristupite i dobit ćete riječ. 3 minute je nekako vrijeme, s obzirom da je 11:40, mislim da je 3 minute bi bilo optimalno vrijeme za raspravu kako bismo omogućili svima koji to žele da se uključe. Idemo redom, stoga prva na redu je gospođa Maja Munivrana s Pravnog fakulteta. Dobar dan i lijep pozdrav svima. Evo, ja se inače bavim kaznenim pravom i stoga bi nekako logično bilo da najveći dio svog izlaganja posvetim upravo kazneno-pravnoj dimenziji Istanbulske konvencije, no ja to neću učiniti. Jer implementacija Istanbulske konvencije je zapravo puno šira. I to što mi smo zapravo, ako pogledate implementaciju, mi smo zapravo u kaznenom pravu, ako gledamo samo zakonodavstvo, druga je stvar njegova primjena, mi smo učinili puno. Naravno, postoje problemi, ja bih rekla da smo kao društvo za strane ili možda onda 2003. ako se ne varam, kada smo obiteljsko nasilje proglasili prekršajem. I od onda se nismo izvukli iz te paradigme koja obiteljsko nasilje uglavnom promatra kao prekršaj. Mogla bih puno govoriti o tome, ali neću. Ono što bih rekla je da, dakle, implementacija učinkovita Istanbulske konvencije zahtijeva rodno osviještene politike. Zahtijeva statističko praćenje pojave. Ako danas pogledam izvješća Državnog zavoda za statistiku, vidjet ćemo da iz njih ne možemo izvući apsolutno nikakve zaključke o nasilju prema ženama i obiteljskom nasilju. Postoje određeni podaci koje prikuplja novo osnovano tijelo prema novom Zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji. Međutim, baš sam i pogledala detaljno ta izvješća, ona su vrlo štura, govore o broju počinitelja muškaraca, žena, nad štetu žena i djece i muškaraca i tako dalje, i odnose se samo na prekršaje, ne i na kaznena djela, a znamo da se zapravo najveći dio obiteljskog nasilja, ako već i ne progoni, treba progoniti kroz kazneno zakonodavstvo. Također, osim nedostatka u statistici, možemo pogledati i politike naše strategije, politike, akcijske planove koji se odnose gotovo isključivo na obiteljsko nasilje, apsolutno ne spominjući rodnu dimenziju problema i rodno utemeljeno nasilje prema ženama. Ako pogledamo izvješće naše vlade GREVIO, dakle mi smo upravo u ciklusu, poslali smo izvješće GREVIO, dakle tijelo koje nadzire implementacijsku Istanbulske konvencije, bilo u Hrvatskoj. U tom izvješću se ističe sve što smo napravili u pogledu obiteljskog nasilja kao jedne situacijske pojave, ja bih rekla, potpuno ignorirajući gotovo da se uopće ne spominje rodna dimenzija nasilja. I što je bitno kod Istanbulske? Naravno, kazneno pravo je uvijek ultima ratio, uvijek je nadogradnja i Istanbulska zato i naglašava suzbijanje rodnih stereotipa, jednu širu društvenu sliku, i kolegica Vasiljević je spominjala vrtića. Ja neću krenuti od vrtića jer tu nemam osobnu ingerenciju, ali mogu krenuti od Pravnog fakulteta u Zagrebu, gdje radim. Mi jesmo napravili određene pomake i primjerice u svjetlu onog nisam tražila pokreta, jednostavno se nismo mogli oglušiti i donijeli smo pravilnik, evo je profesorica Zlata Đurđević, bila voditeljica radne skupine, ja sam imala čast da budem članica. Donijeli smo pravilnik o suzbijanju seksualnog uznemiravanja u akademskoj zajednici, znači na našem Pravnom fakultetu, i rodne diskriminacije. Ako smijem još samo
minutu. Dakle, nismo se mogli oglušiti i pravilnik je velikom većinom usvojen, iako i on naglašava rodnu dimenziju, međutim mi do dana današnjeg taj pravilnik nismo proveli na adekvatan način. Prije svega imali smo jedno vrlo zanimljivo, restriktivno, ja bih osobno rekla pogrešno tumačenje dekana prilikom izbora tijela koji se bave tim pitanjem. Nismo uspostavili mehanizam informacijsko-komunikacijski za podnošenje anonimnih prijava, nismo proveli edukaciju ni zaposlenika, a ni studenata prilikom upisa. Dakle, to je sve jedna krpa kojom se maše, ne bi možda tako rekla, možda je preintenzivna ta riječ, ali u svakom slučaju i kada se raspravlja o pitanjima rodne ravnopravnosti unutar našeg fakultetskog vijeća, ta se pitanja doživljavaju kao marginalna. I evo, pogledajte današnji sastav, sve smo žene gotovo. To su pitanja koja se tiču žena, koja se ne tiču cijelog društva. I kada smo recimo inzistirali na sastavu tog tijela koje bi se bavilo, povjerenstva koje bi se bavilo seksualnim uznemiravanjem, tada je od strane kolegica došao komentar: imamo puno važnijih tema, gubimo vrijeme na beznačajne teme. I to je ono što je problem. Evo, ja mogu reći da sam sa kolegicama Antonijom Petričušić i Janom Horvat-Vuković osnovala jedan predmet koji se zove Prava žena i Women's Rights na Pravnom fakultetu i na to smo izuzetno ponosne. U protekle 3 generacije, znate i možete pretpostaviti ko su bili upisani, isključivo kolegice. Niti jedan jedini kolega. Dakle, dalek je put još pred nama. Mogla bi govoriti još puno o svemu, ali u interesu vremena, evo, ja ću se ovdje zaustaviti. Hvala na pažnji. Hvala vama. Sljedeća prijavljena za raspravu je gospođa Roberta Mijalić-Krešić, predstavnica Policijske škole u Zagrebu. Izvolite. Evo, dobar dan želim. Evo, i ova rasprava, odnosno govor moje prethodnice me zapravo potaknuo da imam potrebu reći malo nešto, evo, drugačiji primjer od onih o kojima smo danas čuli. Ja predajem na školi evo 5 godina i s ponosom mogu reći da sada smo u drugoj generaciji, dakle druga školska godina redovnog srednjoškolskog obrazovanja za zanimanje policajka, gdje imamo trenutno 150 učenica i učenika u 3. i 4. razredu. Naš taj program je trenutno u eksperimentalnoj fazi. U strukovnom kurikulumu imamo 2 modula koja su namijenjena gotovo pa u potpunosti ljudskim pravima, odnosno nasilju unutar obitelji. U jednom od tih modula oni slušaju i ishod učenja koji se odnosi na Istanbulsku konvenciju. I po tome mislim da smo jedinstvena škola u Republici Hrvatskoj koja se dakle sa srednjoškolcima u 3. i 4. razredu bavi Istanbulskom konvencijom i rodno utemeljenim nasiljem. Drugi modul kojim se oni bave je nasilje u obitelji. Za to je predviđeno 100-tinjak, ne znam sad točan podatak, 100-tinjak školskih sati koji obuhvaća ne samo nastavu tijekom učionične nastave, već i njihov samostalni rad. Je li to dovoljno? Vrlo vjerovatno ćemo se svi složiti da nije, ali smo na dobrom putu da ipak te mladiće i djevojke osvijestimo i osnažimo u procesu kada oni dođu u svoje policijske postaje gdje će raditi. Dakle, to su budući ljudi koji će biti prvi u doticaju s nasiljem u obitelji. Mislim da je zaista jako bitno naglasiti da evo smo prepoznali važnost toga i da radimo u tom smjeru. Evo, hvala vam. Hvala vama na doprinosu raspravi. Sljedeća prijavljena za raspravu je gospođa Lorena Zec, udruga SOS Rijeka. Izvolite, Lorena. Hvala puno, dobar dan svima, najviše zapravo dragim kolegicama i nekako sam onda osjetila potrebu da se čuje i udružni glas. Pa je onda moje pitanje za vas, ko provodi Istanbulsku konvenciju, ko provodi sve ono što u Istanbulskoj piše? Mi smo puno spominjali policiju, državno odvjetništvo, sud, pravosuđe, a ja mislim da se Istanbulska konvencija opet lomi na leđima žena, a to su sve ove moje kolegice koje ovdje sjede i rade organizacijama civilnog društva. Znači, sve mi radimo sa ženama koje su visoko traumatizirane, što znači da i mi na neki način tu traumu primamo i zapravo vrlo rado to radimo. Ja mislim da sve mi volimo za to. Međutim, činjenica je da država ne olakšava ni na koji način naš posao. Između ostalog, ovo će služiti naravno jako kapitalistički, ali pitanje je novac. Pitanje je to kako se mi financiramo. Da li ja kao psihologinja koja radi sa
Hvala vam također. Da, evo baš danas vidite da zastupnice dolaze, odlaze, da su ovako dosta fleksibilne u svom angažmanu na ovom okruglom stolu, zato jer se paralelno sa okruglim stolom danas cijelo jutro održavaju, a i poslije podne, ali to nam je manje važno, važna nam je ova kolizija, se održavaju odbori na kojima se raspravlja o proračunu za 2023. s projekcijama za 2024. i 2025. godinu. I ima nas koji u Saboru već nekoliko godina upozoravamo na to da bi se iz našeg proračuna trebalo vrlo jasno vidjeti je li on rodno uravnotežen s jedne strane, da bi ga trebalo strukturirati na takav način da to prostom okom bude vidljivo, a s druge strane od trenutka preuzimanja obveza samom ratifikacijom Istanbulske konvencije da bi iz proračuna trebalo biti vrlo pregledno i jasno koji su to financijski impulsi koje država daje da bismo ispunili sve one obveze koje smo preuzeli ratifikacijom Konvencije Vijeća Europe, a ne da mi parcijalno mi pišemo amandmane na sufinanciranje sigurnih kuća, ne znam, zaštita žrtava. Po različitim resorima je to onako razbacano, poprilično zamučeno, ali je nejasno. Mi u ovom trenutku ne možemo reći Republika Hrvatska financira toliko i toliko iz državnog proračuna implementaciju Istanbulske konvencije, obveze, mi to u ovom trenutku naprosto nemamo tu informaciju. A ovo pitanje koje ste naglasili, ispričavam se sad što zloupotrebljavam malo svoju funkciju predsjedavajuća, ali mislim da je to važno reći. Ključni izazov i kada govorimo o onome gdje smo napravili određene korake nakon ratifikacije Istanbulske, to je ovaj segment normativnog okvira, zakonodavnog, koji vidimo da jedno je donijeti zakon, a drugo je doći do toga da zakon živi u praksi onako kako bi on smio. Tu jesu napravljeni u zakonodavnom okviru određeni iskoraci, ali imamo neke probleme s kojima smo danas se i ovdje i suočili u primjeni. Drugo, obveza uspostavljanja sigurnih kuća. Da, mi možemo sad reći na putu smo u odnosu na prije 2 godine, nemamo više da nam nedostaje 5 ili 6, ali održivost tih sigurnih kuća i savjetovališta u smislu ne projektnog financiranja, nego naprosto jednog modela koji će jamčiti sigurnost i udrugama civilnog društva, onima koji to nose zapravo na svojim leđima, je nešto što sigurno je uvjet par excellence za borbu protiv nasilja. Ako smo već kao država zakazali u određenom segmentu, na to je preuzela ulogu civilno društvo koje ulaže ogromne napore i krenulo je prije države u rješavanje tih pitanja, onda se ne smije dogoditi da recimo autonomnoj ženskoj kući, koja je prva, čuli smo, prva udruga koja se počela baviti ovim pitanjem, da se od ratifikacije sredstva smanjuju. Mislim, to se ne smije dogoditi naprosto. To je nedopustivo. Ali ovdje ću stati, isprika još jednom, ali imala sam potrebu ovo reći, otvorili ste jako važna pitanja. Entuzijazam je jedno, udruga civilnog društva, ali država mora pokazati ne samo isti takav entuzijazam, nego i konkretne instrumente koje stavlja na raspolaganje društvu i preuzeti odgovornost za borbu protiv nasilja na ženama. Odnosno sprječavanje, a ako do toga dođe, za borbu i adekvatno sankcioniranje počinitelja. Sljedeća govornica. Tako, Ured pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, gospođa Mira kača me samo nešto. Pekeć-Knežević, izvolite. Hvala vam lijepa, gospođo potpredsjednice, poštovane zastupnice u Hrvatskom saboru i gošće. Hvala vam na pozivu i mogućnosti da sudjelujemo u ovom okruglom stolu i uvijek se rado odazovemo. I nekako, ja bih možda razmišljajući o tome, uvijek je ova tema nam je nekako emotivna, ja bih rekla. I uvijek mi se nameće ta misao koliko je u stvari nasilje nad ženama i nasilje u obitelji je
kako što ste rekli, ali je to najpodmukliji oblik kriminaliteta zato što mislimo da on doslovce podriva samu društvenu strukturu svake zajednice. Ja bih možda malo samo progovorila o onoj kategoriji koja je možda skrivena nekim podacima, statističkim pokazateljima, to su osobe s invaliditetom, najčešće naravno žene s invaliditetom, koje se, na njih se sve ovo odnosi, ali ono je puno složenije, ja bih rekla i puno teže doživljavaju razne oblike nasilja. Možda su oni oblici drastičnog nasilja nad ženama poput fizičkog nasilja ili seksualnog uznemiravanja manje prisutni, što ne znači da ih nema, ali svakako se manje prijavljuju, ali su izuzetno prisutni ono što mi znademo po našim pritužbama, a to je verbalno i psihičko nasilje. To je ono što dugoročno dovodi do ugrožavanja dostojanstva i integriteta žena s invaliditetom kao žrtava nasilja. Ono s čime se žene s invaliditetom osobito susreću, a to je s jedne strane neke žene s invaliditetom zbog vrste svoga invaliditeta ne prepoznaju neke oblike neželjenog ponašanja kao nasilje nad njima, kao što je prisutno osobito kod žena sa intelektualnim teškoćama. Stanoviti broj njih je smješten u ustanovama, a većina ih živi naravno u svojim obiteljima. Dodatni problem kod žena s invaliditetom je što su najčešće ovisne o svojim nasilnicima, bilo da su partneri ili drugi članovi obitelji, i upravo ta činjenica i utječe na to da nerado prijavljuju nasilje nad sobom, i ta činjenica predstavlja jednu dodatnu odgovornost stručnjacima koji rade sa ženama s invaliditetom i svim osobama s invaliditetom, da obrate posebnu pozornost na to da trebaju prepoznati različite forme i oblike ponašanja, neželjenih ponašanja kao nasilje, prepoznati kao nasilje i naravno djelovati. Ono s čime se žene s invaliditetom su se pogotovo u vrijeme pandemije susretale, a to je, bilježimo porast nasilja nad ženama s invaliditetom i to pokazuju neki statistički pokazatelji. Makar kad gledamo udio žena kao žrtava kaznenog dijela nasilja nad njima je svega 2,2%, ali mi sigurno znamo da je ta brojka puno veća. I ono što bih istaknula da su kao podrška i pomoć, kao već tradicionalni način podrške ženama s invaliditetom, to su udruge koje su prepoznale ovaj problem i koje se naravno zalažu da ta podrška ženama ona bude specificirana obzirom na vrstu i stupnjeve invaliditeta i da ona potekne od strane institucija, ali i civilnog društva. Hvala vam. Hvala vama što ste skrenuli pažnju i na ovaj jedan mikrosegment iznimno bitan osoba, odnosno žena s invaliditetom. Nastavljamo dalje. Predstavnica ženske grupe Korak iz Karlovca, gospođa Mirjana Duduković. Izvolite. Evo ja sam. Aha, vi ste. Okay. Hvala vam lijepo i veliki pozdrav svima koji smo prisutni ovdje, da ne nabrajam redom, ali ovo financiranje i ovo me je sve ponukalo da se javim za riječ, a već sam sama sebi dosadna, čini mi se koliko godina to pričam. Financiranje nevladinih udruga koja imaju savjetovališta i skloništa su oduvijek bila nedostatna, ali zadnjih godina su prešle sve granice, jer 2008. smo imali veći fond i više smo imali sredstava u tome nego što imamo danas. Tako da je to veliki problem. Problem je isto što država traži od nevladinih udruga da ispunjavamo sve uvjete o svim što trebamo dostaviti dokumentacijama, a osim toga sad su postavili i uvide ko može šta raditi. Mi više ne možemo u nevladinim udrugama niti imati socijalnu radnicu koja nema položen državni ispit i da dobije licencu. Znači ništa ne možemo bez obzira što ne izdajemo nikakvo rješenje koje je na snazi. Jer socijalni radnici naših firmi, kad moram tako reći, nevladinih udruga, nemaju pravo nikakvo rješenje izdati, ali moramo imati tako zaposlenu, a tako zaposlenu osobu sa plaćama koje ima nevladin sektor je nemoguće dobiti.
to moramo biti svjesni da svaka socijalna radnica koja je kod nas u zadnje 3 godine radila, pita kolika će mi biti plaća ako ostanem za stalno. Ne možemo reći kolika, nego moj je odgovor uvijek koliko projekata napišemo i na koliko ćemo projekata raditi, tako ćemo imati plaću. A ta plaća može varirati jako, jako puno. Mislim da ta sredstva koja su za ovih bili posebno jedna stavka u državnom proračunu za 7 nevladinih udruga koja imamo skloništa je nedostatna bila. Jer kad uzmete koliko samo mjesta pokrivamo u cijeloj Hrvatskoj i koliko radimo i što radimo, da je za 7 nevladinih udruga koja ima preko 100 mjesta, kad sve zbrojim, dobijemo 2 milijuna i 100 na godinu dana. To je strašno, a moramo puno imati i zaposlenih da bi to mogli odrađivati. Osim toga, ja ću samo u natuknicama govoriti, jer ako bi pričala sve povezano, meni bi trebalo barem 2 sata, ali ću reći samo najkraće. Žene koje prijavljuju nasilje, problem je veliki, jer prijavljuju ga nakon 10 godina i nešto. Kad ga prijave i dođu do nas u nevladinu udrugu, onda kažu da su se pokajale što su prijavile, jer toliko problema imaju i toliko prijetnji. Najprije ih odvedu na policiju kad se prijavi, obično to bude noću, cijelu noć provedu na policiji sa 1, 2, 3 djece, nema veze koliko ih imaju. Ujutro odu u centar, ja sam imala slučaj žene koja mi je došla i kad sam je slušala, cijelu noć je bila na policiji, do podne je bila na centru i kad je došla, ja li možete popiti čaj, kavu ili sok, to što imam, to što je mogu ponuditi. I slušala sam i pričala i veli, vi ste prvi koji ste me vidjeli. Znači ona svima sjedi iza leđa i priča svoju životnu priču. Ta žena više neće otići u instituciju. To je problem. To su veliki problemi, ali to su problemi i sa djecom. Djeca dolaze pod velikim traumama, mi se moramo nositi sa svim tim. Dijete mijenja i školu, i sve živo, i sredinu, i način života. Ali dijete ujutro kad ustane od 6 godina i kaže, ja pitam kako si, veli, jako sam lijepo, nije nikoga lamio i ja sam mirno spavao. E pa to je ono što mi, ne da mi radimo, mi nismo zaposlene, mi živimo taj život. I zato tražimo od države da preuzme odgovornost i da nam omogući da to odradimo kako treba. Ja ću toliko. Hvala. Sljedeća je članica udruge SOS Virovitica, Desa Kolesarić. Ili Kolesarić, sad ne znam ili naglasak. Kolesarić. Evo, Ja ću se malo nadovezati što kaže potaknulo nas je to. Mi vodimo jedno od ovih 6 skloništa koja su sada novo otvorena i sada se taj problem te održivosti otvara u svojoj cijeloj punoći jer taj projekt završava u 5. mjesecu iduće godine. Mi još uvijek ne znamo šta će biti. Nadovezat ću se na Mirjanu. Pravilnikom je određeno koja struktura zaposlenih mora biti i sve to i ja ne mogu držati psihologu, socijalnu radnicu, asistenticu, bilo koga na stand-by-u. Šta će biti sa plaćom za 6. mjesec? Ali to je nešto što nas čeka. Meni nitko neće, pogotovo uzmite obzir da se radi o ruralnijem dijelu naše države, Virovitičko-podravska županija ima indeks razvijenosti kakav ima i tako dalje. Mi nećemo moći zadržati te ljude. Osim toga, traže licencu. Ja sada stalno moram raspisivati natječaj, jer sam na jadovite jade dobila socijalnu radnicu koja nema licencu. Naravno, ta mi se i javila. Ja sad stalno, permanentno moram raspisivati natječaj, ne bi li se javila neka koja ima to. Tako da su stavljeni su visoki standardi, a što kaže Mirjana, za čega? Socijalna radnica kod nas ne donosi nikakva rješenja. Zbog čega bi morala imati licencu? To je na nekakav način mogućnost da i odradi taj svoj dio pa da onda polaže licencu sebe radi, ali ne donosi nikakva rješenja. To je ono što se tiče financiranja i to ne može biti projektno. To je prestrašno, to je preteško. Jednostavno to su sredstva kao sad ovo, završava u 5. mjesecu i šta onda?
Do kad mi moramo, pored toga što kaže Lorena, odraditi sve sa ženom i sa djecom, a onda krenuti pisati projektni prijedlog i strepiti na tim da li će ti biti odobren i šta će PT2 sa svim tim reći. No, o edukacijama bih ja nešto. Ono što ja se zalažem za edukaciju i mislim da kad bi o nečemu, rješavanju nekog problema, uvijek je prvo edukacija. Na edukacije dolaze uvijek isti ljudi. Oni koji su već donekle i osvješteni. Ne postoji nikakva valorizacija te edukacije. Edukacija je i od 2 sata, edukacija je od 5 dana, za suce, za sve, samo neke kraće, samo još pogotovo sad online. Mislim da bi trebalo se raditi valorizacija edukacija i da bi suci i općenito ljudi koji rade i u centrima za socijalnu skrb trebali imati kontinuiranu edukaciju koja bi se valorizirala, a ne tako. Glede ravnopravnosti, žurim se, bojim se da će mi vrijeme isteći. Pitanje ravnopravnosti koje je izuzetno povezano sa nasiljem nad ženama, jer znači govorimo o neravnopravnom odnosu moći i svega drugoga. A što tu samo reći, osim da nemamo ni nacionalnu politiku za ravnopravnost spolova od 2015. godine. Ja predsjedavam i Povjerenstvom za ravnopravnost spolova županijskom, to je jako teško zaraditi. Ono što moram istaknuti, koliko god da on zvonio, a to viđanje sa djecom. Mi znamo da u trenutku kad žena prijavi nasilje, to je najriskantniji dio u cijeloj priči oko nasilja. Ona je onda tek ugrožena. Isto tako i ta djeca, ne izriče se mjere prema djeci, izriču se samo prema njoj. Ja sa viđenjem, općenito mislim i ženama, predstavlja veliki problem i ja imam s tim problem. Evo tu su pravni stručnjaci. Postoji li mogućnost, a ja vjerujem da se roditeljska skrb oduzme počinitelju nasilja, ne za stalno, to nije nešto što se može, jednostavno da u nekom određenom periodu djeca prate sudbinu žrtve, majke, a da počinitelj nasilja obavi psihosocijalni tretman i da tek onda kad dobije nešto da se promijenio ponašanje, da se onda razgovara o skrbništvu, a ne proces skrbništva ide daleko prije nego što ide uopće proces za kazneni postupak. I svi me uvjeravaju da to tako mora biti. Pa postavimo drugačije rokove, nešto napravimo. I zašto je to tako strašno da se nasilniku kaže, gle, ti sad u roku godinu dana imaš kušnju ili 6 mjeseci u kojoj si ti lišen roditeljske skrbi. Zdravo. Ne možemo ga iz kuće izbaciti, dajemo mu da viđa djecu, da žena stoji spremna uvijek kad to treba. Glupost. Zvonilo je. Zvonilo je već prije par minuta. Ali ok. Idemo dalje. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, ravnateljica uprave, čini mi se, jel tako? Gospođa Marija Baricić, izvolite. Hvala vam lijepo. Barilić, Marija. Kako? Barilić. Prije svega zahvaljujem se na održavanju uopće ovog okruglog stola i Autonomnoj ženskoj kući Zagreb u tome dijelu. Uvijek mi je veliko zadovoljstvo sudjelovati, bez obzira i što čujemo kritike na račun ministarstava pojedinih, odnosno vlade. Međutim, ono što želim istaknuti, kao što je bilo spomenuto, predstavnice sustava Grevio koje jesu bile ovdje u listopadu ove godine, tjedan dana jesu bile, održale su niz sastanaka sa predstavnicima tijela državne uprave, ali isto tako organizacija civilnog društva. Ono što ipak imam potrebu reći, prošlo je nekako mimo radara, a to je da na zaključnom sastanku one jesu bile zadovoljne. Naravno, mi ćemo dobiti preporuke u tom dijelu i mi ih isto silno iščekujemo sa ciljem da možemo zaista poboljšati sustav. Međutim, ono što imam potrebu naglasiti, to je da je stiglo i pisana obavijest njihova, odnosno pisana zahvala u pogledu i onog dijela održavanja sastanaka, ali i aktivne uključenosti svih tijela državne uprave u odgovorima, ali isto tako i u prijedlozima poboljšanja cijeloga sustava. Znači, rekla bih zaključno, sustav je spreman za poboljšanja i ono što me silno žalosti, a što znam da je nažalost realitet i kao nekoga koji je radio u Centru za socijalnu skrb,
a to je da i dalje čujemo neke primjere koji meni zaista su nepojmljivi iz moje osobne pozicije da jesam radila taj posao. U cilju toga naše ministarstvo je upravo zbog ujednačavanja praksi krenulo sa osnivanjem zavoda i ono što je predviđeno Zakonom o socijalnoj skrbi, Hrvatski zavod za socijalni rad sa 1.1. trebao bi početi svoj rad. Jedno od osnovnih razloga je bilo baš ujednačavanje postupanja jer mi sami u ministarstvu jesmo svjesni da u pojedinim situacijama, nažalost kada su obitelji u pitanju, to jesu najkritičnije situacije, postupanja nisu ista, a trebala bi biti. Osim navedenoga, predviđeno je osnivanje akademije i ono što ja se zaista i slažem i tu jesmo i uključili predstavnik organizacija civilnog društva, a to je kontinuirano usavršavanje stručnjaka. Htjeli si mi to priznati ili ne, bez kontinuiranog usavršavanja nema boljitka i nema unapređenja bilo kojeg sustava. Iz činjenice jer će neko otići u mirovinu, doći će neki mladi čovjek pa će se morati učiti sve skupa. Za taj dio potrebno zaista je kontinuirano usavršavanje. Što se tiče financiranja skloništa, jako mi je žao u ovome dijelu da se percipira ovaj dio financiranja na ovaj način, međutim ja ovdje imam pred sobom, što i jesam ja dobila, iznos financiranja vezano za sklonište od 2020 godine se povećao i za 7 udruga koja vode skloništa iznosi oko 2.570.000 kuna. Ministarstvo je u rujnu 2022. godine također uslijed porasta cijene energenata dodijelilo dodatna sredstva za pružanje financijske podrške pružateljima usluga, pa tako i skloništima. I osim navedenog sklopljeni su dodatni ugovori za 7 udruga koje se već financiraju kroz 3-godišnje programe u iznosu od 400.000 kuna i za 9 pružatelja temeljem sklopljenih ugovora o pružanju socijalnih usluga u iznosu od 430.000 kuna. Osim toga, za savjetovališta na godišnjoj razini 3 milijuna kuna se izdvaja. A osim toga, mogućnost postoji ugovaranja u onome dijelu licenciranja što jesu spomenule kolegice, vezano isto za taj dio i dio financiranja kroz EU fondove što se tiče novih skloništa za ovih 6 županija. Ono što je nama predviđeno zaista da kroz ovaj ISF plus financiranje predviđen je nastavak tih projekata. Sve u redu, u svakom slučaju budemo mi s vama se isto naši, organizirat ćemo mi sastanak u tom smislu pa da vas isto zajednički upoznamo sa upravom iz drugog ministarstva. Evo ga, to je to što se tiče ovoga dijela. Ako smijem još, budući da mi je prošlo vrijeme, što se tiče roditeljske skrbi, svakako ono što želim istaknuti u svakoj situaciji treba se gledati individualno i najbolji interes djeteta zaista bi trebao biti ispred prava roditelja. Ja se tu apsolutno mogu i moram složiti jer sve drugo je pogrešno. A to nam u konačnici pokazuje i vrijeme. I ono što bih htjela skrenuti pažnju, a zbog čeg sam bila jako sretna, sad ću promovirati malo i UNICEF, ali mentalno zdravlje dijete nam je usko povezano sa nasiljem u obitelji i ovim prikrivenim nasiljima koja se događaju, koja jesu nevidljiva, ali zaista se događaju, onda posljedično imamo i različite situacije u životu pa se pitamo zašto se dogodilo. Uzroci su negdje puno dublje nego ono što se zaista prikazuje. Evo s time bi završila i hvala vam lijepo. Hvala vama što ste se uključili, malo smo vam produžili vrijeme jer dosta ovih rasprava je adresirano naravno uvijek na ministarstvo kao odgovorno tijelo. Nadam se da su neki odgovori bili zadovoljavajući, neka pitanja su se još otvorila, ali dobro. Evo, drago mi je da i ovaj okrugli stol služi tome međuresorskoj i međusektorskoj suradnji. Pa se neke informacije sada ovdje, što se kaže sharing is caring, dijele. Ok, idemo dalje. Sljedeća se za raspravu prijavila kolegica Kaća Glamuzina, zastupnica u Hrvatskom saboru. Dobar dan svima. Ja bih se samo htjela vrlo kratko na par izlaganja osvrnuti i postaviti nekakva potpitanja. Prvenstveno prvo vama, profesorice Đurđević, kad ste govorila o fakultativnom ublažavanju kazni. Je li postoje podaci, je li to češće rade ženske sutkinje ili muški suci i može li se u tom smislu stvarati nekakav neformalni lobij, recimo među ženskim sutkinjama da utječu na svoje kolege ukoliko su to češće suci nego sutkinje koje vlastitim izborom odlučuju smanjivati kazne u slučajevima ovakvih seksualnog nasilja. Dalje,
mislim da je bitno za to izgovoriti, iako većina nas tu informaciju ovdje vjerojatno zna. Gospođo Sanja Vezbradica-Jelavić, vi ste govorili o skloništima, dakle, zanima me, htjela bih da se ovdje izgovori, koliko u državi Hrvatskoj postoji tajnih skloništa i koliko se financiraju iz državnog proračuna. Gospođo Munivrana, vi kad ste govorili o pravilniku koji je donešen na Pravnom fakultetu, zanima me je li, mislim, o njemu se jako puno govorilo, bilo je u svim medijima i tako dalje, je li to potaklo iti jednu drugu instituciju, znanstvenu ili bilo kakvu drugu u Republici Hrvatskoj da se obrati Pravnom fakultetu i pita za savjet, pomozite nam i mi bismo napravili nešto slično. Te mislite li da li bi bilo dobro tako nešto imati i u Hrvatskom parlamentu i u Vladi kao što na primjer postoji u Kanadi i u nekim drugim državama, ali recimo tamo postoji. Onda se vraćam na gospođu Korajliju kad ste govorili o nepostojanju suradnje između obiteljskih i kaznenih sudova i tako dalje. Sad, ja znam da je u rujnu ministar Malenica, sad mi je žao što gospođa Šimundža Nikolić nema tu, ona bi nam vjerojatno na to mogla odgovoriti, ali možda će i netko drugi imati tu informaciju. Malenica je dakle govorio u rujnu, najavio očevidnik kojim je osigurana, sad citiram, kvalitetnija i brža razmjena podataka između Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, nadležnih centara za socijalnu skrb i Ministarstva pravosuđa i uprave. Dakle, tako nešto je najavljeno. Je li tako nešto postoji, je li uopće funkcionira i je li bi bilo dobro da umjesto postojećih sudskih odluka također podrazumijeva i razmjenu podataka o nečemu što je prijavljeno, a za što još nije donešena odluka. Profesorici Vasiljević, vi ste nam govorili o novom prijedlogu direktive. Jedna stvar što je u njoj spomenuta je potreba uvođenja spolnog odgoja u obrazovanje, u rano obrazovanje. Republika Hrvatska je o tom prijedlogu direktive dala pozitivno mišljenje. Dapače, otišla je toliko daleko da kaže da je potrebno i na sve druge razine obrazovanja, ne samo u rano obrazovanje, uvesti spolni odgoj. Sad, po vašem mišljenju, po vašem iskustvu, hoće li to značiti da će država Hrvatska reći mi to već imamo kroz neke predmete provedeno, malo ćemo obogatiti kurikulum ili nećemo, nebitno, ili se zaista možemo nadati tome da će se uvesti predmet spolnog odgoja sa meritornim i stručnim kurikulumom kakav mu i pripada. I još jednu stvar za gospođu iz SOS-a iz Virovitice, zanima me zapravo čisto kao komentar usputni. Kad ste govorili o potrebnom psihosocijalnom tretmanu nekoga ko je počinitelj prije nego što mu se ostvara nekakva prava i tako dalje. Evo, čisto kao anegdota, Hrvatski sabor je trenutno u procesu kreiranja svog kodeksa i pravilnika ponašanja. Kad smo iz oporbe sugerirali da se ponašanja zastupnika koja su očito i jasno nedvojbeno mizogina, najviše u svom verbalnom obliku u obraćanju prema drugim zastupnicima, kazne na način, pazite koji, samo da imaju obvezu otići u Vladin ured za ravnopravnost spolova i poslušati nekakvu edukaciju o tome. Što mislite, je li taj zahtjev, prijedlog prihvaćen? Ne. Tako da ne možete puno očekivati ni na nekim nižim razinama. Zahvaljujem. A ja bi samo jedno, ako može, ovo je upravo replika. na ovo. Replika. Može. Ali imajte u vidu da imaju sad još samo kolegice odgovore, ona je izvješetila pitanjima sve ovdje. Izvolite. Ja bi nasilnicama ne bi im odredila psihosocijalni tretman, jer od toga nema velike koristi. Nego, kad budu ispunjavali svoje obveze, onda će imati prava. Dok ne plaća alimentaciju, nema pravo ni viđati dijete. Idemo sada ovako. Kolegica Glamuzina je postavila par pitanja uvodničarkama, a ako se želite očitovati, slobodno. Ako se još sjećate što vas je pitao. Izvolite. Evo, spolne zastupljenosti muškaraca ili žena, pa svi znamo da je sudstvo feminizirana profesija. U nižim sudovima, znači prekršajnim, općinski, pa tamo ima 90% žena. Tako da ne treba imati nikakve iluzije da sve ove presude donose žene. I ove odluke i evo,
i muškarci, ali s obzirom na omjer, znači ne mislim da tu ima bilo kakvog. Ovo istraživanje konkretno koje sam ja ovdje izložila, znači tu je bilo, radilo se o teškim ubojstvima i bilo je pokušaj. Znači 100% je situacija da u slučajevima pokušajima ubojstva se uvijek ublažava kazna. Znači 100%, znači i muškarci i žene svi. To je sudska praksa je takva da bez obzira na koliko se radilo o teškom dijelu, ide se uvijek na ublažavanje, iako je to fakultativno ublažavanje. I samo možda da iskoristim priliku da sam zaboravila jednu važnu stvar, možda reći što sam zapravo mislila, a to je da se ranija osuđivanost počinitelja, osobito iz prekršaja, znači uopće ne uzima u obzir u kaznenim predmetima, a znamo koliko su to slična djela i kako se ne znam, koliko puta su se dogodile onda postanu kazneno djelo, a prvo je prekršaj. Drugo, da kaznena evidencija, znači brisanje iz kaznene evidencije ne može vrijediti u slučaju kad je ta osoba ponovo počinila kazneni postupak, kada je utvrđeno da je počinila to kazneno djelo i da je kriva, znači suci moraju biti upoznati sa tom situacijom. Znači, i to je nešto što je, mislim, čak predsjednik Vrhovnog suda, koji nije krivičar, jednostavno prepoznao kao veliki problem u praksi, tako da niti zastarjela djela, niti brisanje iz kaznene evidencije, to su prava koje on ima, znači njemu ne mogu biti uskraćena prava zato što je osuđen. Ali izricanje primjerene kazne u kaznenom postupku, to nije pravo. I ako policija zna sve naše evidencije, kako ne bi trebao znati kazneni sudac kada izriče kaznu zbog počinjenog kaznenog djela možda iste naravi? Evo. U odnosu na daljnje pitanje vezano za tajnost adresa i za financiranje skloništa, ja ću se ograničiti na sklonište Autonomne ženske kuće Zagreb sa odgovorom da ne bih nešto pogrešno interpretirala. A u svakom slučaju sklonište Autonomne ženske kuće Zagreb je sklonište čija je adresa klasificirana kao službena tajna, kao tajna oznakom tajnosti. Ne mogu vam opisati, čak i taj nekakav podatak koji je posve jasan zašto je proglašeno službenom tajnom i koliko je zapravo Hrvatska jedna relativno mala zemlja u kojoj postoji velika premreženost međusobnih poznanstava i koliko je nameće na jasan zaključak upućuje koliko je teško održati tajnost neke adrese i ako opet s druge strane kolika je važnost očuvati tajnost te adrese. I sada nevjerojatni neki izazovi, problemi ili kako god ćemo ih nazvati su ponavljajućeg tipa tijekom ovog razdoblja, što nam govori zapravo o tome koliko prepreka stavljamo pred ljude koji rade neposredno sa ženama koje su preživjele nasilje i sa njihovom djecom. Jer to propitivanje tajnosti adrese skloništa vam se periodično pojavljuje, jer svako bi želio po nekom poslovniku ili pravilniku ući, provjeriti, vidjeti. Neovisno o tome koliko vi nudite alternativnih mehanizama provjere koje moraju postojati, postojalo je jedno kontinuirano odbijanje koje je čak u jednom trenutku dovelo do pokretanja jednog sudskog postupka i uključivanja međunarodnih mehanizama nadzora, pa se onda zastalo u tom smislu. Onda nam se desio COVID sa svim onim pandemijskim posljedicama koji s jedne strane nam je osvijestio koliko bismo trebali biti fleksibilniji na ove nekakve mogućnosti da putem različitih tehnički sredstava možemo se povezati, provjeravati nekakve stvari, pa evo su se u konačnici su se našli načini kako će se prevladati ti problemi, da ne mora baš svatko svake, ne znam, 2, 3 ili godine, a svaki puta neki drugi timovi ulaziti na nekakve adrese koje bi trebale ostati tajna i zaštićene. Tako da očuvanje tajnosti adrese skloništa je također posao na koji se, po mom mišljenju, strahovito puno vremena gubi, a ne bi se smjelo gubiti, jer i ovako i onako su ta skloništa prepuna žena i njihove djece sa potrebama koje zapravo trebaju biti u fokusu, a svi ostali bi trebali imati razumijevanje za napore nevladinih organizacija kada one nastoje očuvati tajnost adrese skloništa, ali evo i to je problem. Što se tiče financiranja, tu također možda gospođa Mlikota može dati vam detaljnije podatke. Ono što ja mogu reći vezano za državni proračun je da su sredstva nedostatna. Znači, sredstva iz državnog proračuna nisu dovoljna za funkcioniranje nevladine organizacije, ona su se tijekom godina se smanjuju i to je ono što ja znam, a detaljnije podatke mogu dati
djelatnice autonomne. Da. I ministarstvo, da. Nela, hoćete vi odgovoriti? Jeste vi imali pitanje od kada? Ne. Niste. Gospođa Korajlija I Vasiljević. profesorica. Nela jedina početi. Evo, hvala na pitanju. Ja ću reći samo ono koliko ja znam, jer nisam psihologica to, i koliko znam od ovih brzih konzultacija, dakle da još nije zaživio, ali ovo je rujan, studeni, ja mislim da stvarno su, s te strane su vaše očekivanja dosta visoka. Mislim da, ali evo, ako je najavljeno, ja nekako vjerujem da će se stvari da će se stvari i dogoditi. Evo, hoćete? Ispričavam se samo prije nego što Snježana vi uzmete riječ, samo jednu repliku vjerojatno na očevidnik. Pa da, upravo na očevidnik, jer iako nema kolegice iz Ministarstva pravosuđa i uprave, to je bila suradnja dva ministarstva. Tako da u tom smislu očevidnik je uspostavljen, odnosno razmjena podataka od ožujka. I to ove godine. Da, od ožujka ove godine, i u tome smislu mi razmjenjujemo podatke sa Ministarstvom pravosuđa, odnosno njihovim evidencijama, i u konačnici centri za socijalnu skrb na dnevnoj bazi dobivaju podatke i o presudama, ali i o prijavama. Ali ovo je bilo unutar, ovo nije bilo međuresorno, nego unutar istog resora. Ja sad ne znam vezano za ovaj dio. Mi kao sustav socijalne skrbi dobivamo podatke vezano za taj dio, a to je isto bilo medijski komunicirano prije, u tom smislu da se zaista i uspostavljeno je. Htjela bih samo reći, ako se mogu isto nadovezati na tajnost adrese sigurne kuće u Zakonu o socijalnoj skrbi koji stupi na snagu 17. veljače ove godine, za sve sigurne kuće navedeno da je adresa tajna. Ajmo sada, gospođo Snježana, možete vidjeti. Dakle, meni je bilo pitanje upućeno vezano za potrebu uvođenja spolnog odgoja, pa mislim... Pa zapravo direktiva ne utječe izravno na taj način, jer to ne može, jer sustav obrazovanja je u nadležnosti država članica, ali ona zapravo može indirektno nametnuti obveze na druge načine. Pa recimo jedan od načina jest apostrofiranje zaštite reproduktivnih prava žena, koje recimo ovdje danas nismo spomenuli, ali vidite kroz rasprave u javnosti na političkoj razini, posebno kad govorimo o pitanjima pobačaja, zapravo vidimo da su ona isključivo svjetonazorska, a ne pravno ili stručno utemeljena, i vrlo često u tim raspravama sudjeluju muškarci koji o tome nemaju nikakvog pojma. I da, to je jedan od razloga zašto je važno apostrofirati taj spolni odgoj. To je zapravo i civilizacijski iskorak. Brojne zapadne zemlje već to imaju u svom kurikulumu. Jel? Dakle, logično je za očekivati da bismo i mi to trebali, jel? Radi usklađivanja obrazovnih sustava, i ne samo to, nego radi zaštite prava žena. Međutim, bojim se dok jednostavno u društvu imamo previše tih previranja u smislu konzervativnih struja koje utječu na razvoj tog našeg obrazovnog sustava, da nekako nije izgledno da ćemo ga imati, barem ne u onom opsegu kako bismo mi to željeli, ali svakako očekujem da će se barem kroz neke strateške dokumente Europske unije moći utjecati na taj način, kao što smo recimo na sveučilištima usvojili rodno osviještene politike, odnosno planove o ravnopravnosti spolova, zato što je to recimo važna obveza za sve one koji prijavljuju međunarodne projekte. Dakle, sveučilišta konkretno ne mogu prijaviti projekte znanstvene ako nemaju prethodno usvojen plan rodne ravnopravnosti. Znači, evo vidite taj, recimo, jedan indirektan način utjecaja. Međutim, ono što je recimo meni zanimljivo također spomenuti, govorili smo puno i o edukacijama, i Desa je to jako dobro isto apostrofirala. Kad govorimo o edukacijama, problem edukacije odraslih je u tome što je edukacija fakultativna, jel? A onda ne možemo očekivati da će na tu edukaciju doći ljudi koji zapravo su najmanje osviješteni.
zato zapravo uvijek imamo isti krug ljudi, jel? A onda je dobro pitanje kako i je li uopće moguće edukaciju odraslih učiniti na neki način obvezatnom, jel? I zato sam zapravo apostrofirala obrazovanje od ranije dobi, tamo gdje može država intervenirati, tamo gdje zaista imamo obvezu obrazovanja, jel? Hvala. Ako smijem bi dopunila samo odgovor koji sam dobila u međuvremenu na vaše pitanje da je postotak financiranja iz državnog proračuna autonomne ženske kuće 20%, kako sam dobila, oko 20% kako sam dobila informaciju od kolegica. Također dopuniti odgovor na vaše pitanje o tajnosti koje je gospođa Barilić govorila o novom propisu, podzakonskom aktu koji je donesen nakon osmogodišnjeg ustrajnog ponavljanja argumentacije Autonomne ženske kuće Zagreb, što mi je izuzetno drago da je sada pretočeno u podzakonski akt za sva skloništa, to je svakako pomak naprijed, ali nakon, kako bih dugotrajnog zalaganja, ponavljanja argumentacije i tek na sastanku sa zapravo premijerom koji je prepoznao nešto što stručnjaci koji su trebali prepoznati tu problematiku nisu prepoznali. Jako puno vremena i zalaganja i truda je uloženo u nešto što nije trebalo predstavljati problem. A što se tiče očevidnika, drago mi je da se u tom smislu poduzimaju inicijative. Htjela bih samo kazati da sam prošli tjedan bila na sastanku u jednom centru za socijalnu skrb vezano za jedan predmet u kojem je donesena presuda Europskog suda za ljudska prava u kojoj su utvrđene povrede članka 3 i članka 8 konvencije. Na sastanku sa 4 stručnjakinje Centra za socijalnu skrb koje nemaju apsolutno nikakvih povratnih informacija od policije i od državnog odvjetništva vezano uz aktualne daljnje postupke, iako već imamo presudu koja nas obvezuje na međuresorno povezivanje. Tako da je to prostor za napredak. Hvala, imam samo još ovdje jednu intervenciju na ovu raspravu i onda idemo dalje s raspravom. Ako smijem i ja isto odgovoriti na pitanje. Evo ga. Pitanje koje sam ja dobila odnosi se na pravilnik o seksualnom uznemiravanju Pravnog fakulteta i ja moram reći da smo mi kao radna skupina uistinu nastojale utjecati da se da Pravni fakultet preuzme jednu vodeću ulogu po prirodi stvari, da taj pravilnik služi kao jedan model. Međutim, prema mojim saznanjima nije ništa učinjeno u tom smjeru. Ja jesam dobila neformalni upit od pravobraniteljice za ravnopravnost spolova da podijelimo taj pravilnik, da on služi kao model, možda ako neki pitaju u gospodarskom sektoru i drugdje. Zainteresirani su opet na našim okruglim stolovima bili iz nekih drugih fakulteta privatno pojedine osobe, recimo s Filozofskog fakulteta, ali neka formalna inicijativa, pa ni unutar sveučilišta što bi recimo bilo moguće nije u tom smislu jasno poduzeta. Ono što ste rekli jest bili moguće jedan takav pravilnik, mislim prije donošenja pravilnika moram još samo se vratiti na pitanje provođenja. Evo ja sam upravo jučer dekanu kao odgovor na stvaranje jedne nove radne skupine unutar fakulteta koja bi se bavila obiteljskim nasiljem rekla divno i krasno, to je super, ali moramo prije toga pridržavati se vlastito uspostavljenih standarda jer o tome ovisi legitimitet i ove i svih budućih inicijativa. Ako donesemo pravilnik koji ne primjenjujemo na adekvatan način i onda se usput još pritom hvalimo kako nemamo slučajeva, onda uistinu ne znam koliko smo napravili samim donošenjem propisa. Što se tiče seksualnog i rodne diskriminacije, prvenstveno u okviru Sabora i političkih institucija, evo ja sam prije 10-ak dana prisustvovala jednom okruglom stolu u knjižnici Bogdana Ogrizovića i ovdje prisutna gospođa Urša Raukar i zastupnica Dalija Orešković su govorile grozomorne primjere s kojima se žene suočavaju i u visokoj politici i drugdje. I naravno moram reći da postoji sloboda govora, ali sloboda govora uvijek u sebi, kao i sve druge slobode, sadrži ograničenja i toga moramo biti svjesni. Ona nikad nije apsolutna, tako da svakako mislim da bi i u tim situacijama, barem ono što je medijski dostupno, često se događa, koliko vidim, da opomene dobivaju i oni saborski zastupnici koji primjenjuju. Imamo dvostruka uhićenja, da tako kažem, u navodne znakove i na najvišim razinama. Ako je to poruka koju šaljemo iz Sabora, onda kako možemo očekivati na nižim razinama da stvari bolje funkcioniraju? Da, nisu te poruke slučajne.
koje se šalju. Replika, odgovor na pitanje. Ajmo. Psihosocijalni tretman, da li ja u njega vjerujem ili ne vjerujem, ljudi koji ga provode kažu da je uspješan u određenom većem postotku. Ali to je mjera koju mi imamo. I tu mjeru onda zato ja uvijek ističem da bi ju trebali koristiti. I ako već provoditelji kažu da uspjeva, onda u svakom slučaju mislim da bi to trebalo. Međutim, nema novaca za to. Ljudi su se educirali, licencirali za to i sad nema novaca da se on provodi. Pa onda u Virovitičko-podravskoj županiji ne može, u Zagrebu može, u Rijeci može, dalje ne može, u Karlovcu ne može. Mi imamo mehanizme i opet netko je tu dobro rekao, može zakon biti ne znam kakav, ako ljudi koji ga provode i ako nemamo to onda isfinancirano, to se ne može provesti. I ja mislim da je to dobar način gdje se ipak, jer ne možemo nikada, evo nek me neko tu sad kaže nisam u pravu, mi nećemo riješiti problem nasilja nad ženama i obiteljskog nasilja ako ne budemo radili i sa nasilnikom na nekakav način i njemu dali nekakvu šansu da se mijenja. Nećemo to riješiti. Hvala vam. Nastavljamo dalje s pojedinačnim raspravama. Sljedeća na redu je Marina Švagelj-Jažić iz udruge Hera Križevci. Izvolite, gospođo Marina. Pozdrav svima. Evo, ja ću se samo kratko referirati na kolegice Desu, Mirjanu i Lorenu iz SOS-a Rijeka. Prvo da se zahvalim Autonomnoj kući Zagreb na pozivu i mogućnosti sudjelovanja. Zahvaljujem vama zapravo na mogućnosti, na suradnji i inicijativi i što negdje pokazujete interes za ovu temu, ali tema ova je uvijek aktualna kad su neki prigodni datumi, pa zahvaljujem i predstavnice Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, ali moram reći da je bilo očekivano jer mi uvijek čekamo ili Nacionalni dan borbe protiv nasilja ili Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, gdje onda se nama nude eto neki paketi ili modeli kako ćemo mi dalje u budućnosti kreirati naš rad iz organizacija civilnog društva. Sve ovdje tu, mislim, ja vas doista većinu poznam, vas kao predstavnice Sabora, ako ništa, evo, upoznala sam vas i pratim ispred malih ekrana. Dolazim iz organizacije Hera Križevci koja pruža pomoć i podršku ženama putem SOS telefona i skloništa. Jedna smo od županija, dakle dolazim iz Koprivničko-križevačke županije, jedna od županija koja je u ovom paketu od 6 skloništa koje nije imalo, županija koja nije imala sklonište, koja je dakle u ovom novom prijedlogu modela ili osnivanja dakle skloništa na županijama kojih nema je otvorila dakle 2020. godine. Naravno opet prigodno sa 25.11. je bilo potpisivanje ugovora. Uspostava skloništa, odnosno usluga je financirana kroz Europski socijalni fond. Projekt završava 25.5. sljedeće godine. Evo, danas imamo informaciju, ali opet ne znamo kad će biti raspisan natječaj, očito će biti javni poziv. Ali kada? Kad će biti rok za predaju? Mi imamo stalno neprestance te rokove. Kraj godine, svaki dan pišemo neke izvještaje, a plus paralelno, kao što je rekla kolegica Lorena, mi moramo pružiti i uslugu. Mi smo zbog nje tu, ne zbog ovoga tu. A mislim, odrađujemo ne 8 sati, ne 12, 24 sata, to je nevjerojatno. Evo sad usput opet dogovaramo savjetovanje. Nakon ovoga mi smo i članice Ženske mreže Hrvatske i ponovo će danas biti ova tema aktualna i danas i sutra, vjerojatno cijeli dan. Ali mi smo tu zašto? Zato što nismo pozvane odustati i sigurno je da nećemo odustati. I nama je svaki dan i 25. i 22.9. i 25.11. i 16 dana aktivizma, a ono što je tema provedba Istanbulske, ma ona se uopće ne provodi. Ma ko ju uopće provodi? Mi imamo suce koji nam kažu kad je bila tema ratifikacije i potpisivanja, pa vam sudac kaže nakon rasprave, jer evo mi smo sad kroz program mreže neprestano s našim žrtvama, kaže i šta ste sad dobile s tom Istanbulskom. Dakle,
ljudi odgovorni institucijama koji provode uslugu ne razumiju. Oni ne razumiju zašto i čemu služi ta Istanbulska konvencija. Mislim, a da ne govorim ovdje, iako sam napisala i pratila sam sve što su kolegice govorile, doista se slažem. Mislim, nebulozno je. Dakle, da institucije koje bi trebale, koje su tu zbog žrtava, dakle, zbog žena, da nam se ne dogodi da prilikom smještaja, samo jedan primjer ću vam reći, kada nude ženi sklonište, a to se uvijek skoro nudi jer najbolje je samo i u sklonište staviti, dakle to nije rješenje, nisu rješenja skloništa za žene žrtve nasilja, to je ono krajnje rješenje. Ali kad imate da je centar koji ju smješta i kaže ako ne želite gospođo vi to prihvatiti, mi ćemo vam oduzeti djecu, to nije način. Dakle, to je samo jedan primjer. Mislim, to je kršenje, to je duboko kršenje konvencije. Dakle, toliko o tome. Evo, hvala lijepo. Hvala vama i na ovoj iskrenosti. Iz udruge Delfin Pakrac, gospođa Mirjana Bilo-Pavlović, izvolite. Još jednom malo jače. Od iza uzmite. Ovo ne radi. Evo. Očito da meni trebaju dva mikrofona. Hvala vam još jedan što imam priliku u ovakvom mjestu visokom donošenja politike u Republici Hrvatskoj reći svoju riječ. Pozdrav svima. Ja se priključujem mojim kolegicama iz organizacija civilnog društva, ali mi je drago da i profesorice sa fakulteta zapravo dijele naše mišljenje. Ja sad ne mogu skloniti dojmu da zapravo u vama imamo velike podržavačice i da vi stojite na našoj strani. Ja ću samo negdje spomenuti da altruizam i filantropija ne osiguravaju opstojnost i održivost svih nas koji se bavimo problemima i posljedicama rodno uvjetanog nasilja, koji su posljedica siromaštva, koji su posljedica tradicija i stereotipima u kojima mi živimo, kojima se pokušavamo zapravo suprotstavljati na različite načine. Pa evo i ovakovi okrugli stolovi ili nekakve druge aktivnosti i javni događaji koje mi kao organizacije civilnog društva radimo na svojim područjima pokušavamo staviti u javni diskurs i pozvati zapravo javnost da nam se pridruži, da nas čuje. Koja je javnost danas ovdje? Mi se sve manje više poznamo i međusobno dijelimo iste sustave vrijednosti. Gdje je ona šira, muška javnost koja nam treba dati pomoć i podršku? To je zapravo veliko pitanje. Razgovarali smo danas i o priči međusektorske suradnje. Razgovarali smo o problemima minimalne davanja kazni koje su minimalno zapriječene. Gospođa Đurđević je rekla zašto se ne ide na onu višu, pa da se onda nekako u smanjivanju u daljnjim procesima dođe do nekakve pravedne kazne. Ovdje se nismo zapravo dotakli o tome koliko je sad u posljednjih nekoliko godina važna uloga nas koji se bavimo pojedinačnom procjenom stanja žrtve, svjedoka, oštećenika u procesima i koliko imamo zapravo suprotstavljanja kod nekih sudaca i sutkinja da to što smo mi napravili, da se to prihvati kao relevantno. Izuzetno mi je drago da je profesorica Đurđević spomenula povijest nasilja. Mi se s tim borimo i bakćemo nekoliko godina gdje pokušavamo svim u sustavu reći da to što će sudac i sutkinja rješavati ono što se sad dogodilo. Vrlo mali broj žena će prijaviti nasilje koje se dogodilo prije 24 sata. Mirjana je rekla da prođe čak i 10 godina dok ne dođe do prijave, a da pri tome ne žele ni policija ni suci uzeti u obzir povijest nasilja. Mi smatramo, odnosno ja osobno iz svoje perspektive smatram da je to izuzetno važno. I još jedan problem koji vežemo za to je zapravo kod spajanja prekršajnih i općinskih sudova, svrstavanje u jedan zapravo. Prekršajni suci su došli u situaciju da moraju djelovati u kaznenim postupcima i iskreno vam govorim da se neki od njih ne snalaze. I to smatram daleko velikim problemom. Uz to,
da ih jako teško možemo dobiti kada organiziramo različite edukacije gdje bi htjeli zapravo raditi na jačanju međusektorske suradnje. Hvala. Hvala vama. Ovime smo iscrpili sve prijavljene govornice za raspravu, odnosno iscrpili smo sve rasprave. Na samom kraju dozvolite mi samo par završnih riječi. Nadam se i nadamo se, vjerojatno svi mi, da će i ovaj današnji okrugli stol doprinijeti boljoj komunikaciji i boljoj koordinaciji državnih institucija, ali i civilnog sektora. Da ćemo iz ovog okruglog stola, ali i iz preporuka koje će stići iz Grevija, konačno na neki način dići na jednu višu razinu shvaćanja preuzetih obveza prilikom pristupanja određenim međunarodnim konvencijama, u ovom slučaju konvencije Vijeća Europe. Mislim da su se kroz raspravu iskristalizirali par zaključaka, ja ću to tako reći, pa ću ih probati, mi smo ih tijekom rasprave pokušali uobličiti, pa bih ja sada kao nekakav sublimirala u 7 točaka. Ono što se iskristaliziralo kroz raspravu na današnjem okruglom stolu jest da Republika Hrvatska treba osigurati i osnažiti međusektorsku suradnju te usavršavanje stručnjaka koji rade sa žrtvama ili počiniteljima svih dijela nasilja obuhvaćenih Istanbulskom konvencijom s ciljem sprječavanja i otkrivanja nasilja, ravnopravnosti žena i muškaraca, potrebama i pravima žrtava, kao i načinima sprječavanja sekundarne viktimizacije. Ono što se iskristaliziralo kao drugi zaključak je da Republika Hrvatska treba provoditi sustavne kampanje i druge oblike informiranja o pravima i potrebama žena koje proživljavaju ili su proživjele rodno uvjetovano nasilje. Treće, Republika Hrvatska treba ubrzati korake da se već od sljedeće nastavne godine u redovni nastavni plan i program na svim razinama obrazovanja u nastavne materijale uključe pitanja ravnopravnosti žena i muškaraca, uzajamnog poštovanja, nenasilnog rješavanja sukoba u osobnim odnosima, rodno utemeljenog nasilja nad ženama i prava na osobni integritet, naravno prilagođeno razvojnim sposobnostima učenika. Četvrto, Republika Hrvatska treba osigurati poštivanje dostojanstva žrtava rodno uvjetovanog nasilja pred svim institucijama u skladu s načelima koja proizlaze iz Direktive o minimalnim standardima za žrtve kaznenih djela. Peto, Republika Hrvatska treba dosljedno primjenjivati mjere zaštite, izricati ih u hitnim procedurama u odnosu na žene i na djecu ako je ugrožena sigurnost njihovih roditelja. Četvrto, Republika Hrvatska mora osigurati održivo financiranje skloništa i savjetovališta za žene žrtve nasilja, ali i uspostaviti krizne centre za žrtve seksualnog nasilja u suradnji s feminističkim nevladinim organizacijama. I posljednje, Republika Hrvatska treba osigurati posebne postupke u bolnicama za žene koje su preživjele seksualno nasilje, te posebne programe na način da žene ne dolaze na terapiju u mjesta gdje ratni veterani čine većinu korisnika. Ovo su nekako 7 točaka koje su se iskristalizirale i koje se nadamo da su predstavnici ministarstava i državnih institucija ovdje čuli. Mi kao zastupnice smo čule i naš je dio tu da sudjelujemo u kreiranju zakona što smo do sada i činile, ali da otvaramo neka pitanja ako ti naši prijedlozi zakona ili određenih izmjena budu odbijeni, da vršimo taj nekakav pritisak pa da te naše prijedloge, iako su odbijeni zbog toga što ih mi predlažemo, ipak budu inkorporirani u prijedloge koje dolaze od strane vladajućih nekoliko mjeseci ili godinu poslije. Naša borba je zajednička,
To nije borba solidarnosti, to je borba za temeljna ljudska prava. Borba za dostojanstvo svakog ljudskog bića i zahvaljujem ovoj dvojici predstavnika muškog spola koji su jedini među nama danas, eto silom prilika, silom posla, ali će nam pomoći da i putem ovih drugih vidova komunikacije naša riječ dođe do onih koji možda danas ovdje nema s nama, ali su nas pratili ili putem YouTube prijenosa kojeg smo osigurali na stranicama Hrvatskog sabora, na YouTube kanalu Hrvatskog sabora, ili će imati prilike čuti naš glas putem drugih vidova komunikacije gdje je evo zabilježeno i putem ovih kamera i fotografa i putem medija. Ja vam se svima zahvaljujem na suradnji, posebno Autonomnoj ženskoj kući na inicijativi i nadam se da ćemo i dalje u ovako partnerskom odnosu otvarati važna pitanja u društvu, ali i biti borbene u namjeri da se svi naši zahtjevi ispune. Ne zbog nas, nego zbog žena koje i u ovom trenutku trpe nasilje. Podsjetimo, u Hrvatskoj svakih 10 minuta jedna žena pretrpi nasilje. Znači u ova 3 sata koliko smo mi sudjelovali na ovom okruglom stolu, 18 žena, da, 60 minuta, da, 18, uspjela sam, ne mi se smijete, uspjela sam, vrlo brzo, 18 žena je bilo izloženo nasilju. Hvala vam lijepa, želim vam ugodan ostatak dana i još jednom hvala što ste došli.